Bang! Uh, podcast Sexton 35. Danas nam je u goste došao Filip Galić. Pravnik, drug s liberalnog podcasta, analitičar, društveni komentator. Ima li još što god? Pa ja imam ono Facebook account pa onda, se, pa onda pišem statuse, znate u, u, slobodno, u slobodno vrijeme. <laughs> Dobro. E, eh, da, vas molimo stisnite like ispod našeg videa, pretplatite se na naš kanal, komentirajte kojeg biste gosta željeli vidjeti u podcastu, slobodno kažite, iako pričamo gluposti. Nećemo se naljutiti. Naravno. Da pače. Ova... Možda kažemo i poneku pom, pametno. Pa, vidjet ćemo. Ova... Filipe, kako ti noć spavaš, znajući da si pravnik? E, Bogu hvala, drago me, mirno. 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 E, takav je tip posla koji mi ipak, to i radnoga mjesta gdje mogu ipak onako mirno spavati, ali, evo. E, odgovoran je to posao koji ti onak ima, repre zna imati reperkusije, koji te kasnije znaju nek ono što bi se reklo ugrist za rep godinama kasnije ako ne paziš zapravo i ne odradiš svoj posao kako spada. Ali dobro, za za zato koristimo sve moguće ono kočnice, jeli i osigurače kad radimo to što radimo, da se upravo takve stvari ne dogode. Naravno, sve sukladno zakonu i propisima. <laughs> da, dobro. Evo, e, ja sam ovdje pripremio Herpetinu tema i dilema, ali danas mi je uletela jedna nova temica. E, kanadska Vlada e, želi progurati zakon, ne znam, možda ga je već i progurala kojim će moći zaplijeniti novac i imovinu onih za koje se sumnja da su povezani sa prosvjedom kamionđija u Otavi. Znači, riječ je... Po... lijepo, pro, prosvjednicima. Nećemo, kam, kamionđije imaju jako, jako jedan ružan prizvuk. Pa ne, ubiti, meni to je to nezvijek. dobar prizvuk. Ono, to je čovjek iz naroda. O, Točno, ovaj. ali treba, ali, ovi, ali sad ovisi koga koristi. Da. Kamionđije obično sad koriste mainstream mediji kada izvještavaju o tom prosvjedu i onda se taj izraz uvijek provodi. Uh, u, u provlači kroz naslove, kroz tekst, stvarajući jedan framing da su zapravo kamion džije, sa na naglaskom na onaj dži, džije, uh, su u stvari ono što uvijek govorimo kad kažemo, kad, opis, kad se opisuju protivnici korona mjera, ono, prljavi, krezubi, smrdljivi, ravno zemljaši koji je, Evo, je. Sigur, da, da sigurno tisu. ima. E, dobro, u ovom kontekstu ja nisam imao takve ovaj, konotacije. Ali nema veze, ne samo Jasne. taj prosvjed, prosvjed je puno širi, iako ga u principu je naglasak na tim vozačima kamiona. Međutim, ovdje je pitanje jednog opasnog presedana koji ja nisam siguran da sam ga ikada vidio. Znači, gdje se političkim protivnicima otima novac, privatni novac računa i ostavlja i se bez sredstava za život. Šta se to događa Čujić? Nije, nije, to, nije to prvi takav slučaj samo što je on sad možda nekako nama svima na, daleko najbliži. E, pa sjetit ćeš se i Patriot ACTA koji je bio donesen mm -hmm. u SAD-u nakon napada na blizance dvije tisuće godine kada se isto tako kada su njihovim sigurnosnim službama dane jako velike i široke ovlasti da bez zapravo ono što se u anglo-američkom pravnom sustavu zove Due Process, znači ono pravičan i zakonit proces, dakle da se procesuira ljude za koje se smatra da su na onaj način povezani sa, recimo, terorističkim organizacijama. E, I tu, naravno, se, nažalost, dogodilo to da su i neki nevini stradali, jel? Na koji možda jesu bili onako rubno involvirani u određene aktivnosti, ali e, poanta je bila da je već tada zapravo u modernoj povijesti, u ovom tisućeću, postavljen taj izvjesni presedan, gdje su se ljudska prava mogla pod, kri, pod uh, opravdanjem uh, sigurnosti većeg broja građana, znači mogli su se vrlo ciljano uh, umanjivati. Tako da ovo je sad, ova, ova situacija u Kanadi treba biti gledana isključivo iz perspektive jednog kontinuiteta koji je u biti eskalirao do, dolaskom dola, dola pandemije i cijele ove korona krize. E, samo da e, prokomentiram o, ovaj prvotni e, dio. Dakle, koliko ja znam, taj zakon je donesen. Donesen je već? Donesen je, ali nemam, nisam bio okay. službenu informaciju, ali komentirajući sa nekima koji su, od kojih neki čak i žive u Kanadi, sam stekao dan da je to znači praktički gotova stvar, iako e, bi pretpostavljam da po, tom, da po njihovom sustavu bi oni još trebali proći jednu instancu da se taj zakon potvrdi a vjerujem da, da će i kanadski ustavni sud imati nešto za reći po tom pitanju jer činjenica je da je ovo sad jedna vrlo e, nepovoljna pat pozicija za sve involvirane e, da ako ćemo govoriti u smislu umanjivanja ljudskih prava ovo je definitivno do sada je e, najdalje što je netko otišao barem u ovom kon kon konkretnom kontekstu e, razračunavanja sa prosvjednicima odnosno sa ljudima koji se otvoreno protive korona mjerama jer, ovdje je za, jer cijeli povod freedom conveali mm -hmm. cijela poanta iza pro, e, prosvjeda prijevoznika odnosno vozača kamiona je bio upravo u tome da je bilo nelogično i nesrazmjerno da se vozači kamiona da moraju biti cijepljeni, dok recimo to nije isto vrijedilo za određene druge segmente društva, odnosno COVID potvrde su vrijedile za njih, a istovremeno je na dodjeli Oscara, iako se ne radi o istoj državi, ta obaveza praktički neće biti na snazi. I sad, u biti, Justin Trudeau, kakav god, što god se mi mislili o njemu, i to sam baš u razgovoru sa nekim od svojih korona prijatelja, jel, zapravo isto stekao sam drugčiji jedan malo uvid. Znaš, ono, prva sam ja mislio, onako isto govoreći, gled, čovjek tu definitivno krši ljudska prava, apsolutno. I, i to, to definitivno stoji. E, no, ako malo bolje pogledaš, to zapravo njegovo je u biti jedan, jedan vrlo dosljedni zapravo slijed događaja kojeg je on provodio od samoga starta korona krize sustavno i sustavno ogušenje, umanjivanje ljudskih sloboda potpunu derogaciju individualnih prava u ime zaštite općeg dobra koje je sad eskaliralo time da dakle je on ne može riješiti na drukčiji način jer ako bi on priznao svoj poraz on je znači politički mrtav tu nemamo dalje što razgovarati. On morao dati ostavku biti. On morao bi dati ostavku skupa sa cijelim svojim kabinetom, e, vla, pala bi vlada, a očito, koliko sam ja shvatio, nije da, nije da mu ne sekundiraju niti iz oporbe. Dakle, imamo praktički cijelu jednu političku elitu koja sada, koja je izgubila te svoje svjetonazorske razlike, kojemu, kojega zapravo trenutno drže živim protiv građana. Jer ako on sad prizna da su vozači u pravu i ljudi koji ih zapravo opskrbljuju hranom gorivom vodom financijama ako, on, ako se ispostavi da su oni u pravu cijeli narativ dvije godine jednog pa neću reći brižnog građenja to nije bilo brižno građenje te cijele krize nego vrlo hektično vođenje njemu u biti pada u vodu on i svi njegovi lake su politička prošlost praktički. Tako da, je, tako da u biti je savršeno razumljivo sa njegove strane što je on što je napravio, jer praktički on izbora kada, ako ćemo onako ići sebičnim pristupom gledajući samoga, samo njega, on drugog izbora nije. Ali koje je to konzekvence otvara? Znači, ako će se sud, ako se uvede ovaj presedan, iako si spomenuo da je već bilo presedana ali ovdje je riječ o jednoj masovnosti ipak mislim da to je to velika razlika kada ti optužiš par ljudi za terorizam a ovdje imaš 70 tisuća koliko ja znam ljudi na tom prvom otprilike i sada ako ćeš ti svakom političkom protivniku naprosto ograničiti njegov račun u banci a idemo prema e, društvu bez gotovine ja tu vidim ozbiljan problem e, apsolutno ali ako ćemo biti potpuno iskreni, presedani su se stvorili ovakvoga tipa još u ožiku 2020. godine. Ponavljam, ovo nije došlo iz vedra neba, nego sve je ovo imalo svoje sjeme zla koje je posijano u ožiku 2020. godine, kada smo svi mi kolektivno zapravo pristali da se u jednom le, e, legalno-dubioznom postupku zapravo, diljem zapada, počnu ograničavati e, sva naša Ustavom zajamčena prava. Samo da bi, e, i mi smo to pritom, vrlo zapravo rado prihvatili. Mi nismo imali uopće nikakve e, dileme oko učinkovitosti te suspenzije prava. Pogotovo, pogotovo znači, pričamo o Živku u 2020. godine, kada je, kada je još uvijek bila na snazi ona slavna mantra e, iduća dva tjedna su ključna ti si tada mogao vrlo jasno vidjeti da su političarima drastično rasli rejtinzi. Svi koji su bili na vlasti, jer je narod doista bi... Tražio je neke mjere, kakve god. Narod je da. doista bio uvjeren da su političari tu da riješe stvar. Oni su ni krivi ni dužni na kraju zapravo došli do upoziciju da, da oni budu spasitelji. I oni su, sukladno tome što političar koji je na poziciji moći radi, vrlo, tu ulogu spasitelja vrlo rado prihvatili. I sad, naravno da jednom kad si ti postavio taj presedan, sve što je moglo ići, sve što je se dalje odvijalo kad gledaš kronološki, je samo jedna logična konzekvenca te jedne degradacije legitimnosti tih ljud, ljudskih prava koja eskalira trenutno u Kanadi na ovaj način. U Australiji je, recimo, eskalirala na način da su se gradili kvazi, kvazi logori za, neću ih nazivati konc, konc logori, ali ajmo ih, ono, logori su... Tu logori pili. jesu, nisu za istrebljenje, nisu ali ako za istrebljenje, ne možeš izići iz njega logorije. Da, mislim ti si zapravo de facto zatvoren na jedno, dva tjedna, bio ti zaražen, bolestan ili zdrav, potpuno sve jedno. U Novom Zelandu si vidio tu degradaciju na, na treći način. Macron u Francuskoj bijesno govori da će necijepljenjima zagorčati život koliko god moguće jer ih on želi razje. Tako je... Šta je s tim ljudima, čovječ? Ha, gledaj. Uh, misle, pazi, koje su to rečenice? Govoriš o vlastitim građanima, ne govoriš stoki nekoj čovječe. Pazi, uh, to nije došlo, opet ponavljam, i vjerojatno ću morat tu rečenicu jako često spominjati nije to došlo iz vedra neba nitko od njih nije zapravo naučio upravljati kriznim situacijama cijela njihov njihovi kabineti izuzev možda nekolicine ono iznimaka a i pitanje koliko su te iznimke uspjele biti utjecajne na kraju se ispostavilo da smo jedino u švedskoj zapravo imali ljude koji su očito upravljali po, načel, po nekim što bi mi ovako paušalno rekli zdravorazumskim razumskim načelima. Balansirali su nekako. Koji su balansirali, da. tako je. Svi ostali su zapravo nikad se nisu suočili sa ozbiljnijom krizom. Na Zapad sigurno nije vidio ozbiljne krize, osim mjestimičnog puškaranja recimo. Zapravo nije. Od drugog Amerika... svjetskog rata na ovamo niko nije doživio ozbiljnu krizu. Ti znači, počem... znači računaju od 45, 45. godine na ovamo, znači 77. godina, to su ti pa već ono solidne tri generacije koje su stasale, koje onako idu već i ka svom nekom kraju. Pa Još u to da oni nisu bili dorasli i političari nisu i analitičari dorasli. i mediji i narodi svi. Uh, nisu, bili, nisu bili dorasli, to je mislim to je to je, to je sad ekotantno jasno kako se sve brojne ove Ono što smo, što se prije brendiralo kao teorije zavere kako se sad od, odmataju i postaju vrlo realne pretpostavke. Krenimo ali Budemo, debunkat, ono, banka ćemo, možemo i jednu po jednu od svih tih pretpostavki koja, koje su se već počele javljati i 2020. godine u proljeće, pa se njihovo, pa se ti neki postulati poput porijekla virusa, poput nesrazmjernosti razno raznih mjera koje se ne samo da se nisu propitivale, već se nisu niti smjele propitivati. Činjenica je da ova kriza, kriza je, ne može biti permanentno stanje. Znači, ti dvije godine živiš sa tim virusom, znači, to, vam, to nama kao populaciji više nije novost. Nisi ti sad odjednom dobio neku misterioznu kinesku skupalu pluća sa mokre tržnice u Wuhanu i da blage veze nemaš što se događa to smo prošli praktički u onom momentu kada smo vidjeli, kad, kad se onaj prvotni val u proljeće počeo, kad je počeo slabiti i kad smo svi mi počeli dobivati praktički jednoznamenkaste brojke i kad se ona Europa počela vrlo stidljivo zapravo otvarati i nekako čekati ljeto kao nekakvu ono nadu da, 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 je zapravo virus u potpunosti otišao. i ono, ako se sjećaš, doista jesmo imali jedno mjesec dana da praktički nismo imali slučajeva. Skoro ni jedan, da. Praktički su ljudi zaboravili da uopće taj virus i postoji. Ono što se ispostavilo, kad se gledaju ono, valovi ti koji, koji su dolazili, rasli i tako dalje, da smo mi zapravo, nas je zahvatio u biti kraj tog nekoga vala koji u biti se nikad nije niti pošteno razmahao, uh, barem ne u Hrvatskoj, Druga je sad stvar u Francuskoj, Italiji mm -hmm. i državama koje su, ono, bile prisiljene kretati u lockdown, tamo negdje prva polovica zapravo ožujka, mi smo to napravili nešto kasnije, ali nas zapravo to nije okačilo u tolikoj mjeri koliko druge za, zapadnoeuropske europske zemlje. I ti kad zapravo uh, sad nije ti više, ti, ti, znaš oko sebe hrpetni ljudi koji su preboljeli i ne samo jednom, već i dva puta virus. Ne da je Bože, ono, dobar dio ljudi zna nekoga koji je vjerojatno iskončio od toga virusa. Od sad, to je sad, mislim da je za potrebe ovoga razgovora potpuno irelevantno. E, znamo ljude koji su i nagrabusili možda ja, osob, ja znam jednog do duše člana familije i dalje rodbine koja je baš podlijegla pod, pod koroni, ali evo, bog hvala, na, na tome se samo zadržava. Ali, jel, nama to više nije novost. Mi znači smo već dvije godine u toj krizi, ali ne možeš ti održavati to jedno ratno stanje uh, cijelo vrijeme. Ali održavaju ga dvije godine već. Uh, vlast ga održava, vlast, ali... Vlast, ali vlast se tu, vlast se tu nužno gubi, jer vlast ako malo bolje pogledaš nije niti u jednom trenutku i sad govorimo o zapadnim uh -huh. državama odnosno državama izuzev hrvatske jer hrvatska je pak jedna posebna tema koja, ko, koja vrijedi posebno praktički razmotrit ti u biti vidiš da se niti jedna od niti jedna od tih država nije izvojevala, ajmo reći stvarnu pobjedu nad virusom Mjere nisu zaustavile virus. Cijepljenje nije zaustavilo virus upravo paradoksalno si imao rast slučajeva u državama koje su čak bile nominalno najprocijepljenije, što je što pak nameće sijaset novih pitanja samo po sebi. Ali unato što me se guralo da je cijepivo jedini spas i cijepite se i dok se ne cijepimo. E, bit ćemo u lockdownu, krivi su antivakseri i tako dalje. Znači, guralo se potpuno poruka koja je suprotno razumu i logici. Onda. Pa pože. zapravo, i, zapravo, kad malo bolje gledaš iz perspektive, to nije, imalo, to nije bilo nesuvislo u vrijeme kada nismo znali kako će cjepivo doista. Ali brzo se, će... nakon 3-4 mjeseca se pokazalo da to o, više, da. da. to nije to. Ok. Pazi. U početku smo imali, u početku, kad, se, kad nismo znali sa, sa čime se mi točno suočavamo, Uh, najveći broj populacije je uh, doista podlijegao nekom najbla, uh, nekoj vrsti straha, panike, Neki su, jednostavno, svi smo mi bili oprezniji. Mislim da bi bilo vrlo licemjerno govoriti da, da smo se svi ponašali jednako od samoga početka. Možda par pojedinaca koji su odmah u startu paušalno se ajmo reći kockali sa narativom i išli onako udarati kontru i govorili ma nema to, to nije ništa, kao budete vi vidjeli sve će to proći dobar dio nas se bojao. Mislim da bi sva... Da... dolazi nešto novo, ne znaš, špekulira se o smrtnosti od 3%. Ono, vidiš... Jasno je, vidiš, strah je jasan. Strah je jasan i treba biti intelektualno pošten i reći da, da je puno veći dio nas, čak i za, te, za, evo, za tebe ne mogu, ne mogu govoriti, ali za sebe znam da sam ja bio osoba koja je recimo prva jedno, dva, tri tjedna ozbiljno podlegla e, tome strahu koji sam izlazio sa rukavicama na cestu, ma, e, maskom, jednom, ne dvije, ali koji sam se na sve moguće načine nastojao držati nekih ono uputa, regula, držao fizičku distancu e, od drugih ljudi, bojeći se zaraze. Onda kada se, kada, kako, je, kako su, a istina, anegdotalni dokazi, jer nisam znanstvenik, počeli gomilati akonto toga da ipak postoje određene skupine ljudi koje su daleko rizičnije od drugih, onda jel dolazi do onoga famoznog psihološkog procesa habituacije. Ti znači te, tebi više taj virus koliko god još uvijek bio nov, nedovoljno poznat, ne znaš njegove potencijalne reperkusije, dugoročne posljedice na zdravlje, ne znaš da li te može, da, da možeš od njega umriti ili ne, ili dovoljno ti da, da skončaš na respiratoru dulji neki vremenski period i da, da te na jedno pola godine fino iscijedi da se moraš praktički ponovno vraćati u normalu ono kao rekon maltene i e, kako, kako se to vraćalo znači tebi privikavanje na taj život sa, virus, sa virusom raste ali to ne znači da osobe koje imaju poluge vlasti koje imaju sredstva prisile da je, znači da je za njih i cijela ta priča završila znači ti sa jedno, e, zato što sad imamo ne, zato što smo ne znam u proljeće tipa Sviben 2020. godine e, pobijedili virus kako je tada premijer to slavodobitno bio, bio rekao to ne znači da ti kao donos, donosilac odluka imaš e, čak i nekakve ovlasti e, reći ok ljudi ova sad priča je završena znači idemo dalje sa svojim životima naravno da se onda mantralo da je cjepivo Be all and all pandemije. I doista kao, jedno, kao jedna izvanredna, iako nikad proglašena, izvanredna situacija, izvanredno stanje, doista ti gledaš na taj jedan aspekt tog javno zdravstvenog problema. To je javno, javno zdravstveni aspekt problema. Nije samo javno zdravstveni problem. Ti zapravo skužiš da ti se tom cijepivu doista veseliš jer očekuješ koliko god taj postupak bio e, ubrzan koliko god se e, neke zakonske regulative zapravo neću reći da su se zaobilazile ali si svjestan da će tu biti jako puno savijanja tuma, jako puno savijanja pravila da bi se zapravo to cijepivo pustilo u opticaj onda još nekako razmatraš da će ono doista riješiti cijelu stvar i onda se naravno dogodi veliko razočaranje, jer u biti shvatiš da to cijepivo e, predstavlja jedan, neću reći, sfalšani proizvod, ali da, al da po svojim karakteristikama niti približno ne odgovara onome što se, za što se reklamiralo. Mi smo bili bombardirani, znači, ali to ti je sad jedan već novi set spoznaja koji ti dobivaš post festom. Jer opet, govoreći iz svoje perspektive, ja sam se nadao da jednom kad dođe cjepivo, tamo to je bilo znači proljeće 2021. godine, je ožujak, travan. Tako nešto, da. A, poče, e, opet, Plenković, doduše, tad je točno rekao da smo sad pribavili cijepiva za sve. Znači ono, kak su, sjećaš se kako su tranše cijepiva kasnile, pa, da, da, pa da. Pfizer kasni, Moderna kasni, ovo neće stići sad, nego će stići za deset dana. Znači, to je bio jedan, to je bilo doslovno ono, čekanje cijepiva ko ozeblo sunce ja čak koji, nisam primarno target, recimo za, nisam primarno cijepna skupina, sam to očekano samo da to dođe, da, da, da se ti zapravo riješiš toga. Da završimo s tim. Da to završimo da s tim, će, da, da. da, ono, da ljeto bude normalno i da se vratimo u normalnom životu. I onda se dogodi situacija da ti imaš visoko procijepljeni Izrael, visoko procijepljenu Veliku Britaniju, koji počnu rasti. I sad, lajčki, si postavljaš pitanje, Ok, da li, da li je to doista taj džep necijepljenih koji, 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 koji virus cilja, jer to je već onako davanje određenih antropomorfnih značajki e, virusu, a znaš da to nije moguće. Znaš da to nije, znaš da to nije moguće. Odnosno e, neka logika ti govori da, da je statistički manje vjerojatno da se virus točno tako ponaša. Dakle, tebi odjednom ona, ona priča o sterilizirajućem imunitetu, koji su nam isto prodavali preko medija, pada u vodu. Onda skužiš da onak e, ti se taj narativ počinje mijenjati iz e, jednog šta jedno, jedan influencer, te drugi znanstvenik, treći doktor. Počinu lagano pričati, ok, da to što ste vi cijepljeni sa dvije dozadne znači da ste nužno zaštićeni od najtežeg oblika, ali da ono jako dobro štiti. Znači, mi smo odjednom došli sada od cijepivo sigurno štiti, ono, sto samo posto, samo što mu nisu davana nekakva nadnaravna svojstva. Odjednom sada imaš to da neki, ono, sa najtežim komorbiditetima više nisu toliko zaštićeni. I naravno da onda, a tebi kriza traje cijelo vrijeme, znači, opet, ti nemaš, i to je ono što je, recimo, sa pravne strane meni jedan od najvećih zamjerki svim vladama ovoga svijeta, od SAD-a preko Europske unije, Rusije Kine, do Kine i Japana, što si ti, kad si izglasavao, to, odnosno kad si donosio, jer sumnjam da, da, da je postojala jedna zemlja koja je doista izglasavala radika, toliko radikalne mjere kao što je zaključavanje društva, ti nisi imao mehanizam, onaj checks and balance, koji je tebi rekao, ok, do ovoga toleriramo mjere, nakon ovoga mjere više nemaju smisla. Ili moraš imati jako, jako dobre argumente zašto ih uvodiš? I moraš imati jako, jako dobre argumente o, u ostalom, zašto. Dakle, od samoga starta, znači izuzev trećeg mjeseca 2020. godine, izuzev onoga perioda kad smo shvatili da se, da ljudi mladi, zdravi, sad morat ću prioritizirati, znači, o, ok, ne mladi zdravi, nego radno aktivno stanovništvo, da, da ne pada kao pokošeno, po tlu. E, ta se strategija zaključavanja koja, koliko ja znam, nije imala apsolutno nikakve podloge u znanstvenim studijama, nije imala podloge u studijama kriznog menadžmenta, e, sustavima nacionalnih sigurnosti de, zemalja diljem svijeta. E, a onda se onda su se morala početi re, e, reevaluirati te strategije zaključavanja. Jedno, politike za, zapravo zaključavanja, ne strategije, jer strategije smo vidjeli praktički od samoga starta nije bilo. Tako da... Ali gle, ove stvari su znanstvenici promovirali i gurali. Znači, sve ove što mi govorimo da je trebalo imati valjene argumente, da ih je trebalo potkrepiti studijama, da je trebalo segmentirati skupine za koga je opasno, za koga je manje opasno, za koga uopće nije opasno. Znanstvenici to uopće nisu radili. Mi smo imali ovdje samo zastrašivača praktički. E ovako. Uh... Je, li, je li znanost postala religija, kult nekakav? Je li je zastranila? Ili možda urednici medija biraju, ono, čeri pikaju znanstvenike koje će nam gurnuti pod nos, a one koje im se ne sviđaju u mičnu stranu? Ovako. Uh... I o tome ti je recimo Karlo Jurak na jednom portalu e, radio seriju tekstova baš vezano za, baš vezano za pristup e, informacijama tijekom epidemije, mm -hmm. odnosno popularno skovani termin infodemija, koja, kojom su zapravo nas obasipali od negdje početka 2020. godine pa na ovamo. E, meni kao jednom pa ajmo reći nepristranom promatraču, je od samoga starta zapravo smetala činjenica da se u medije ili guraju ili, bi, ili bivaju gurani osobe koje nastupaju sa pozicije autoriteta, a koje jako, jako lako daju vrlo sigurne informacije. Ja u svojoj struci, kad osobno radim neki posao, vezan za svoju struku, ja sebi ne mogu dozvoliti luksus da ja kažem klijentu ili osobi s kojom komuniciram da će neki pravni postupak 100% završiti tako. Znači ja ne smijem izlijetati sa sigurnim procenama bez obzira što sam ja autoritet jer ako se proces odvije u krivom smjeru ili spadne kontra onoga što sam ja najavio, ja uh, u, najmanjem, uh, u, slu u najboljem slučaju moj kredibilitet je drastično narušen. Znači ja tu već imam, po sebi sam uh, u problemu. Mm -hmm. S druge pak strane, ono što je bilo vrlo primjetno uh, i to je se taman odvijalo negdje tamo prvi ožak 2020. godine, znači do tog momenta, to je već faza kada mi imamo ponešto zaraženih u Hrvatskoj, ti si mogao primijetiti da su svi znanstvenici gotovo pa unisono govorili s, e, da nema nekakvog e, realnog temelja za paniku da je situacija itekako pod kontrolom da u, neki su čak spočitavali i medijima da previše pričaju o toj mm -hmm. o pandemiji e, neki su izlijetali sa brojkama pa su onda licitirali da postoje veće šanse da će ne znam hrvatski klubovi osvojiti Ligu prvaka, nego se mi zaradi sa koronavirusom, pa se eto, ispostavilo da, da je upravo obrnuto. E, samo da bi onda odjednom došlo do promjene narativa, ali doslovno za 180. K'o da bi neko daljinskim upravljačem sve prebacio na drugi program? E, bilo, š, bilo koji razlog zašto je, to bi predstavljalo potencijalno optuživanje tako da to mislim da nije nešto što smo niti ti i ja ovlašteni. Ja se uh, slažem, ja samo promatram neku pojavnost. Uh, ali pojavnost, ali ono što, su nam, ono što su nama kao javnosti, ti, duž, uh, ti znanstvenici zap, uh, koji su kasnije počeli dobivati više elemente influencera nego znanstvenika, oni su ostali dužni nama jer su prezentirani kao autoriteti. Oni su prezentirani kao ljudi koji znaju što govore. I to je potpuno legitimno. Ja nisam epidemiolog, ja nisam imunolog, virolog, infektolog, lalo, znači ja nisam uopće te struke, ali ja želim znati kad mi netko iznese oprečno mišljenje, da mi onda barem kaže razlog Šta dobro? zbog čega je on prije doslovno dva tjedna tvrdio, e, zastupao tezu A, da bi onda zastupao diametralno suprotnu tezu B to je logički neodrživa pozicija ali ovdje onda pričamo o poštenju ajmo, reći, ajmo to nazvati nekom vrstom intelektualnog poštenja znači no, kada svoju poziciju moraš valjano argumentirati a to se ne radi dobro to se... I to prolazi e, gledaj prolazi o, prolazilo je i e, još uvijek vjerojatno sad doduše sve teže u zapadnim zemljama, jer uh -huh. ljudima je već dosta, e, barem tog jednog e, e, framinga gdje je apsolutno svaka informacija loša e, na bilo kakve pozitivne najave i pozitivne informacije, pozitivne spoznaje i saznanja, ili barem one koje na neki način e, dibankaju... E, raširene i opće prihvaćene teze, još, još ću uvijek koristiti ter, termin teze, e, to se odbacivalo kao irelevantno, a zadržavao se isključivo onaj smjer koji je bio ono, e, nazovimo ga doom, doom and gloom, ono, kad, kad zapravo vidiš samo isključivo propast e, i konstantno nešto loše. To je znači e, svi koji su, kod, barem naši znanstvenici koji su izlazili u medije od 2020. na ovamo, samo jedan je baš radikalno promijenio pristup i počeo izvještavati optimistično slash realistično. misliš što lauca? Da, on je jedini, mislim, on je isto bio poznat po onoj tezi da moramo dezinficirati namirnice kad ulazimo u kuću i to pa je on zapravo bio... I... On je više tako, to je njegov stil više, ovaj tako malo okay, taj, dramatični. Ali, ovaj. ali, to je isto onako. To je isto. Stil koji su, ako su ga, ako je, da li je on pokupio drugih, drugi od njega, tako svejedno mislim. On je ta izjava tada je bila, znači, u redu onih apokaliptičnih mm -hmm. izjava. Koje, koje je on jednostavno izrekao. To što je on kasnije, znači, i to je, koliko ja znam, više puta isticao, da je kad je, kad je neke stvari, pogotovo kod onih seroloških istraživanja, kad je utvrdio, onda je rekao, onda je promijenio pristup. Znači ti kod njega barem možeš vidjeti tu poveznicu koji je bio trenutak kad je on vidio razlog za promjenu mišljenja. Vidio je podatke da to nije toliko opasno, ajmo reći. Odnosno da je rizik od najgoreg ishoda puno manji nego što se inicijalno pretpostavljalo. Ajmo to, ajmo to tako nazvati. Jer ljudi na kraju dana i dalje jesu skončali od tog virusa, tako da ne... Ono, jasno, ne jasno. Treba, ne, treba, ne treba u kritici otići toliko daleko da se i žrtve recimo idu relativizirati, što je po meni... Ne, brojke postoje. Brojke postoje. Tu ne treba, tu ne da. treba... To, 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 se ne smije, to se nikad ne smije ignorirati. Znači ono što primarno mora biti temelj kritike, je, barem kad su javni e, istupi doktora, znanstvenika, svih mogućih pripadajućih, znači, e, tih struka, e, bili je taj što su se oni vrlo, vrlo rano e, počeli prikazivati ili su bili prikazivani kao svojevrsni influenceri. E, Može se jednostavnim uvidom u kurikulum uh, i Medicinskog fakulteta, i farmaceutskog biokemijskog uh, PMF-a na kraju krajeva, naravno da, da je logični, logično da, da oni nemaju vještine komunikacije sa javnošću. Oni nisu PR, oni ne znaju kako... Uh, on, oni govore stvari koje oni mis, ili misle da treba govoriti, ili im kažu da treba govoriti, u to sad ne ulazim. Uglavnom, oni taj jedan javni nastup nemaju. Nema, nisu imali od samoga starta. Ga, nisu ga imali niti članovi stožera, izuzev Davora Božinovića, koji je tu jednostavno javna ličnost bio od, od Vajkada i njemu presice nisu strana pojava. Da, on to stane i vozi. Ali, ono, jednom, da. ali jednom Capaku, jednoj Alenki Markotić, on to definitivno je, je, bila novotarija u odnosu na njihov do tadašnji rad. Kakav god on bio, dobar, loš, potpuno irelevantno. Dakle, da netko nije angažirao PR ovce. Uh, mislim zdra nekako, nekako slijed stvari bi trebao biti da ako već izvještavaš o pandemiji koja potencijalno koja je uh, koja potencijalno predstavlja veliku ugrozu, koja može dovesti do uh, preopterećenja zdravstvenog sustava, koja može dovesti do brojnih izgubljenih ili narušenih uh, života ili ljudi narušenog zdravlja. Uh, ti bi trebao onda te ljude naučiti da se, da kada nastupaju u javnosti, da onda, a nastupaju ponavljam sa pozicije autoriteta, da se, da govore stvari ili onakvima kakve jesu, ali da uvijek zadržu, da zadrže ono skeptično ne znam. Vidjet ćemo, ne možemo ništa govoriti. Jer doista proljeće 2020. godine, pa praktički pa evo sve do u biti uh, siječnja dvije tisuće godine na jako puno tih stvari je najpo meni pametniji odgovor trebao biti ne znam dovoljno nemamo dovoljno informacija dovoljno i tako. kakve su trajne posljedice korone ha ljudi moji pa prošle dva mjeseca ne možemo znat ja, mi ne možemo znat hoće li onaj prvi zaraženi, ne daj Bože, sutra, ne znam, odapeti na licu mjesta ili će, ili će mu virus, ne znam, podariti nadljudske sposobnosti. Mi to ne možemo znati. E, ali znaš se ovdje otvara pitanje? Znači, e, imamo pozicije autoriteta, ljudi koji su bili na službenim pozicijama, poput e, znamenitog stožera, premijera, e, ministra zdravstva, jav, zavod za javno zdravstvo i tako dalje. Ali imamo e, i druge ljude koji su autoriteti, ali oni ne obnašaju javnu funkciju dužnosti u pravom smislu riječi donositelja odluka ali stoje negdje sa strane i sole pamet a ne snose nikakvu znači kite se tom aurom stručnosti oni su ne znam šta oni su doktori znanosti oni su istraživači na stranim sveučilištima u njemačkoj u škotskoj i tako dalje a ne snose apsolutno nikakve posljedice za to što govore čak niti u onom konkretnom smislu da žive tu, pa da onda kažeš ok, zagovarao si lockdown pa i tebe zaključalo. Znaš ono, e, ništa. Takve, takve, takve e, naj, najjednostavnije A i njihov način. kredibilitet je upitan kad se pogleda u njihove CV-e ovaj, koje su onako malo dotjerali. Ovaj. Veli, tada kad su se oni prvi put počeli pojavljivati u medijima, niko nije niti išao sumnjati u njihove cv jer gledaj, znanstveni krug je krug za sebe mislim isto kao što su i pravnički krugovi krugovi Jasno. za sebe ne ideš odnosno ne bi trebao ići kada kreneš tako razgovarati na jednoj banalnoj mislim ono medijskoj razini ići provjeravati nečiji kredibilitet očekivao bi da ako neko kaže da je to da je to da ono očekuješ mislim pozvao si Prokletog stručnaka, ono, očekuješ da, da ti taj, koliko god taj termin struka postao isto kontaminiran preko svake mjere, e, očekuješ da, da on doista s pozicija autoriteta tebi nešto kaže. Sad ako, e, to je jedna nezahvalna pozicija, recimo, ja osobno nikad ne bih e, komentirao i ne dozvoljavam sebi komentirati i čak niti u medijima predmete koji se recimo vode je iz jednostavnog razloga ja nemam u vidu spis. Znači ja mogu tu pričati priče o spisu kojem ja, a i sve da imam uvid znači da, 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 bih u njega bio involviran, što znači da mene profesionalni kodeks etike spriječi, sprečava u otvorenom komentiranju predmeta koji nije pravomoćno, recimo, okončen. A ako imam presudu, ja ću je pročitati, komentirati, reći ok, nije ok, ali ja u principu svoj neki vrijednostni sud uh, nisam u tolikoj mjeri ovlašten davati javno i reći ovaj je napravio ovo, ova je zezno ovu stvar, ona je to napravila jer je, ne znam, potplaćena i tako dalje. Mislim, to, to su već ono ozbiljne, ozbiljne, klevete. E sad, zato je javni nastup u, u tom aspektu kao u, od strane hashtag struke nezahvalan. Ali, zato smatram da, da je netko njima, njima to trebao reći jer, odnosno, oni bi trebali biti svjesni da će njihov kredibilitet biti dugoročno u široj javnosti ozbiljno potkopan ako ne u potpunosti razoren ako oni nastave iznositi nekakve teze i hipoteze koji ko, ne mogu nekad pročiniti elementarni test logike tako recimo neki poulozi su došli na ideju da dvije maske štite bolje od jedne a to je onako to je, to je, meni ono, logika, birtijaška, ono, birtijaška nekakva rasprava gdje sad... Fata je zman... put, put to Sad smo se ono. nazvojice našli nakon, na, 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 ne znam, pete pive i sad laprdamo o tome da li su četiri maske bolje od jedne ili nisu. Mislim, to, to, to je onako toliko... I ti kada a, imaš autoriteta koji tako nonšalantno iznosi takve tvrdnje, dugoročno to njemu može samo štetiti. Ali, odgovor, pitao si za odgovornost. E, neki već na, jesu pokrenuli e, prekršene postupke za širenje lažnih i uznemirujućih informacija ti zapravo e, oni su u jednoj dosta ugodnoj poziciji jer oni mogu bez neke velike odgovornosti zapravo govoriti stvari kojima, koje su onako e, e, koje nemaju veze sa realnošću a to što će oni e, to što će neko pro, proći ne znam osobni pakao anksioznost biti do te mjere izložen tom po njega štetom sadržaju da će morati, ne znam, završiti na antidepresivima, to nije trenutno njihova briga jer uvijek postoji onaj kontraargument pa možeš jednostavno ignorirati medije i ne moraš to gledati. Da, samo malo je teže. Kada... I ne možeš povući točno, egzaktno, uzrašu možeš... posljedničnu vezu. Da, ne mogu vas ovaj. reći da ova... Uh, On je rekao mene, to, pa je zato ova završilo udari. Da. Tako je. Mene, ne znam, kod psihijatra dovelo, triggeralo to što je rekao da ako ne, ne bude lockdown, da ćemo imati cijele autobuse mrtvih uh, za ne znam dva tjedna ako ne, ako ne znam vlada sad pod hitno ne zatvori kafiće i restorane mislim to ne možeš ti upriti tu prstom e, mnogi su komentatori na recimo hrvatskom facebooku rekli zapravo da bi najelegantnija, najelegantnije rješenje bilo da oni naprosto žive u skladu sa onim što promoviraju pa stoga ako ti već promoviraš dijelomično ili potpuno zaključavanje gospodarstva i društva, onda budi dovoljno solidaran pa ti onda snosi isto teret e, koji većina tvojih e, sunarodnjaka mora snositi, pa recimo, odi ti na 4000 kuna, odrekni se e, većeg dijela svoje bogate plaće, a meni se čini da nisu, mislim, barem da se ne dojmaju kao da jesu. Ali to bi, to bi, recimo, za njih bila prava pokora u smislu samo što, to zahtjeva ipak očito jedan malo viši stupanj i osjećaja moralne odgovornosti, jer oni, iako proklamiraju neku vrstu odgovornosti, postavljaju se ne kao više znanstveni autoriteti, nego i kao društveni autoriteti koji govore kako bi se mi trebali ponašati. A onda to je ono, mi smo zajedno, a ne svi smo individualno. Mi zajedno, svi smo mi, mi, zajedno u ovome, morate misliti... Protiv osobne sebičnosti. Ali Jednostavno je puno previše primjera iz, rod, iz Ronilo gdje su upravo ti koji su najviše propagirali tu, tu neku sodarnu odgovornost zapravo viđeni kako se tih istih mjera koje propagiraju ne, se ne pridržavaju. Ima i u krilu spevaljkava bilo je, bila je to, po jachtama, a po... to jasno od samoga starta. Bilo je to jasno od samoga starta. Jer e, a, ako se tebi nameće e, nekakav narativ novo normalnog. Znači tebi se preko noći e, govori da ti više ne pritom naravno to katastrofalno komunicirajući, koristeći katastrofalno e, neprimjerene izraze, te bi se nameće novi način ponašanja doslovno kroz dva tjedna. Sad ti meni reci da si ti, e, koliko ljudskoj, e, ljudskom mozgu treba tri tjedna da promijeni neke navike. I te navike neretko su skopčene sa jako velikim osobnim poteškoćama. Odrekni se šećera na tri tjedna ako baš on nisi skroz, skroz, skroz spreman da se tog šećera odrekneš, ti ćeš vrlo vjerojatno imati cravinga za poludjet. A odjednom se od tebe očekuje da se fizički udaljavaš od drugih, pritom naravno implicirajući jednu socijalnu distancu koja, što opet ću se referirati na Karla Juraka, jako dobro precizirao, to je inherentno uh, netolerantnim i uh, društvima koji su skloni segregaciji, znači gdje se jedna skupina odvaja od drugih, dakle što može što zapravo ćemo je očito imalo nesvjesne implikacije u stvarnosti godinu dana kasnije mislim na podjelu između cijepljenih i necijepljenih odjednom se više ne smiješ rukovat odjednom ti više ne smiješ djeca ne smiju grliti svoje bake i djedove da, da ih ne bi zarazili da ih ne bi ono strpali jel, na respiratori i ne de bože kasnije u grob i da, dakle sve one stvari koje moraš nositi naravno maske preko lica koje su za ljude kao vizualna bića predstavljaju jednu smetnju i one se koriste u medicini sa vrlo dobrim razlogom jer one primarno štite zdravstveno osoblje pogotovo oni koji su doticaju sa ljudima balavima mm -hmm. šmrkavima stomatolozi koji dolaze i tako dalje Dakle, tebi je odjednom preko noći nametnut sav set mjera za koje ti niko nije rekao koliko će one točno trajati, ali te se bombardira sa pričom da, će, da su maske ovdje da ostanu, da je fizičko distanciranje tu da ostane, da je ono laktarenje umjesto rukovanja tu da ostane, pa onda sad kao koristimo nekakvu alternativu u vidu šaka, ali te šake su isto rezervirane za neke specifičnije situacije, nije to postao neki univerzalni, uh, univerzalna gesta uh, koja se daje u interakciji sa drugim ljudima. I te bi u biti, te bi odjednom uh, taj socijalni, uh, ja to tako vidim, uh, nametnuti jedan, jedan uh, vid socijalnog inženjeringa, socijalne, promjene socijalne neke paradigme koja je tu ustaljena, uh, ako ako ne desetljećima ono, stoljećima praktično. ali neki su vrlo rado podržali tu su vidjeli neku priliku za neki inženjering odjednom je postalo segregacija je postala normalna znači pazi mi u zapadnom društvu segregaciju e, vidimo kao nešto negativno desetljećima to je ono e, nije se smjela spomenuti segregacija nekakva znaš ono niti misliti o njoj Odjedno je postalo normalno da mi pričamo koga ćemo mi sve segregirati i da je to postalo znak uzvišenosti. Pa, paradoksalno, paradoksalno u tom samom ganjanju nekih, ono, i signaliziranju vrlina, mi smo zapravo počeli primjenjivati jedne vrlo e, nezdrave, totalitarne, ono, prakse koje su zapravo uobičajene u totalitarnim režimima. E, I to je, to je bilo razvidno od samoga starta, dakle, kada su počeli, ono, Znak, naznaka prvoga problema je kad se počelo javno prokazivati ljude koji su, ne znam, slobodno šetali vani, koji su jogirali, biciklirali, njih se prokazivalo kao širitelje. nikakva opasnost od njih nije prijedila. I s tim da tu pritom, ono, koji ti je najgori moment? Ti zapravo tu nema, ti tu nemaš jasnu podjelu među ljudima. Ti nemaš tu jasnu, upravo zato što je ta linija razgraničenja su svakodnevne aktivnosti. Dakle, tebi je, uh, ti nemaš, ko što je recimo bilo u Južnoafričkoj Republici, bijelce i crnce. Ti nemaš, je, da. Ti nemaš, uh, to, to je pa možda najegzaktnije što može biti. Uh, nemaš uh, hetero i homoseksualce. Ti nemaš recimo pripadnike nacionalnih manjina, ne znam, Ruse, Ukrajince, uh, Srbe i Hrvate i Bošnjake na kraju krajeva. Ti, dakle, nemaš tu jednu jasnu podjelu jer tebi je u biti ta, uh, Neprijatelj društva ti je odjednom postao ekstremno fluidna kategorija. Može biti svako i niko. Može biti svatko i nitko. To je naravno e, bilo pojačeno činjenicom da, je tebi, da ti možeš biti asimptomatski prijenosnik bolesti. Znači ti si odjednom, odjednom su članovi familije međusobno neprijatelji. Iz čista mira, preko noći. Odjednom, onaj koji se recimo pokorno drži pravila, ali ode, ne znam, prošetati se jer ne može više živjeti u zatvorenom prostoru ne više dva, nego sada četiri, šest tjedana već. Odjednom, ako ga snimi, ne znam, policija, ako ga snimi ili možda neki e, zagreženi fotograf nekoga portala ili medija, ga slika i govori mu, vidite, ovog neodgovornog građanina što on radi. Pozivaju se odjednom, javno se pozivaju, Drugi građani da maltene prokazuju svoje sugrađane kada idu kupiti u benzinske, na benzinske postaje čips, vodu, pivu, nebitno što. Dakle, to, su, to, to je e, moment koji zapadnim demokracijama, liberalnim demokracijama uopće više nije, e, nije, nije bio poznat do toga trenutka. I onda od, ovo što se sam e, spomenuo odjednom je to bilo signaliziranje vrline. E, neki su to prihvatili. Iz, u motive toga ne treba ulaziti. Jer mislim da, bi, e, mislim da neki suvi odgovor nećemo nikakvom analizom, niti meta-analizom dobiti. Vjeroj, vjerojatno je po, ne, nekako ravnomjerno podijeljeno između ljudi koji su se jednostavno bojali za... Živo, za svoj život, svoje zdravlje ili živote i zdravlje svojih najbližih. Neki koji su tu pronašli možda nekakvo oživotvorenje nekih vrijednosti koje su oni potajno gajali pa su onda imali priliku se tu iskazati kao uzorni i vjerni građani. Neki možda su tu doista vidjeli priliku za neki materijalni probitak pa su onda jednostavno išli u, u tome smjeru. Ali činjenica je da takvo jedno stanje nije niti jedne sekunde bilo normalno, pogotovo taj inicijalni period od E, negdje tamo 16. ožujka 2020. godine, pa tamo do potpunog otvaranja u Sibnju 2020. godine. To je, znači, to, to je i to dalje onako najmračniji, barem kad e, gledaš onako Hrvatsku u tom periodu, možda najmračniji period ove cijele korona krize. E, jer, e, osim što si imao potpuni strah od nepoznatoga, imao si naravno, kažem, e, jednu potpuno preokretanje na glavačke... E, paradigma na koje društvo funkcionira a što se dogodilo sa liberalnim vrijednostima znači zašto je sloboda postala takozvani znači ja sam primijetio kod jako veliko broja ljudi da su počeli relativizirati pojam slobode e, oni koji su se prije dvije tri godine borili za slobodu izbora u svakoj prigodi odjednom su ušutjeli liberali su e, pognuli glavu ovi mislim na političke liberale sad liberala ima svakakvih. neki su šutjeli neki nisu neki su šutjeli cijelu krizu kao da je nema ili su čak prešli na stranu zastrašivača opet u motive ne treba ulazit svaki od njih ima, svaki od njih ima uh, razloga zašto je to napravio ali da je šutnja velike većine njih znakovita je jer ako se ti nisi oglasio pune dvije godine po pitanju uh, po pitanju uh, potpune jedne dehumanizacije dijela društva potpune degradacije određenih ustavnih prava onda a doista je da ćeš u, oko sitnica onda je opravdano zapitati se da li si ti, ti doista, doista liberal nažalost mislim da je tu liberalna scena doživjela potpuni poraz ono ali baš po principu da je rasturena do temelja mm -hmm. jer jednostavno ljudi pamte internet je prokleto mjesto koje pamti apsolutno sve. Tako da će se danas, sutra, ako se netko i bude javljao na liberalnoj sceni, ako je, imao, ako je zauzeo neke pozicije koje su odudaraju drastično od liberalnih vrijednosti, njemu će se to uvijek spočitavati. I to, bojim se da tu, barem za Hrvatsku, kad je Hrvatska u pitanju liberalne, liberalna scena je, će, ako izađe živa, izaći će u nekom potpuno promijenjenom obliku, makar bojim se da to neće biti slučaj jer su svi na ovaj ili onaj način zauzeli pozicije. Odmakli su se od liberalnih vrijednosti, neki su zauzeli ljevi dio, neki su otišli potpuno ljevo, neki su zauzeli desnije pozicije ili su pak otišli potpuno desno. I tu, barem kad je recimo ekonomija u pitanju, za toliko... Ovaj segment ljevo-desno podjele ne bih toliko gledao sa aspekta nekakve, recimo, tipa društvenog uređenja, znači ti nacionalne neke momente nisi mogao osjetiti sada prilikom ove krize, izuzev onih par e, pokušaja, ne znam, lupetanja loncima i pljeskanja na balkonima početkom e, krize, ali taj, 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 segment je tu možda ostao dosta zapostavljen. Ali s druge pak strane, e, da, neki... Teško je zapravo sada gledati što je neke motivirao. Opet, vrlo vjerojatno neke je motivirao strah. Neke, da li je neke motivirala neka materijalna povezanost sa ljudima, sa od tim ad hoc centrima moći koji su se pojavili u toj krizi. Možda je to isto. Misliš da su skužili odakle savjetar vjetar puše i da je bolje tamo se okrenuti? Vrlo vjerojatno. Što... Ali, ali znaš šta? Ja sam primijetio, pored svega ovoga, znači imamo osobni interes kod ljudi, imamo, imamo strah strah je iracionalan, ali ga možemo razumjeti. Određeni ljudi imaju neko komorbiditeta, ovo ono, boje se da će se razboliti, da će umrijeti, sve okej, okay, razumijem. E, također razumijem e, kada se ljudi e, okrenu prema centrima moći jer shvati da od tamo će nek biti neka korist za njih. Međutim primijetio sam i da se pojavila velika strast za totalitarnim društvenim ideologijama i da se određuje drugima kako da žive. Znači od to toliko te podrške, znači Pazi, i razni manipulacija nepoštenih argumenata i tako dalje. Evo, neki dan jedan znanstvenik kaže, priča o nekom ultradesničarskom anarhističkom raju. Dakle, svi koji nisu to što on jest, su, žele ultradesničarski anarhistički raj. Znači, svi koji su protiv ekstremnih mjera i prisilnog cijepljenja. Moram priznati da to je, to sama rečenica da, da, da. nema smisla nikako nikakvog. Ultra, ultra, desničar, de, ultra desničarski anarhistički raj je... Ultra desničari bi prvo potamanili sve anarhiste. Ovaj, pa da, oni, su, znaš, bi im bili praktički prva meta. on prva meta, kuž, ali nema veze. Prvi kuž. bili na listi za ostrela, ako ćemo biti potpuno realni. Ali, kuž, ali kako, kako, se, kako, se budala, kako se budalaštine ne. sklapaju i to sa znanstvenih instanci? Pa vidi Šta je to Najgora stvar koja se desila i u biti ono što tog časa ja najveći broj ljudi nije prepoznao 2020, u tisuće 2020. godine. Ja se stalno vraćam, jer to, ti je, to je ishodište. Ovo sve sad što imamo. To je posljedica. To je posljedica. Možemo se mi sad tu razgovarati o Great Resetu, Digital Currency, bla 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 bla. Ishodište, barem kod mase, je bilo u tisuće 2020. godine. Kada su ljudi voljno pustili suspenziju Uh, prava i sloboda, kako na individualnoj, tako, tako i na, kole, na kolektivnjoj razini, uh, jer, ono, kad... Zatvršim, uplašili se. Uplašili su se, ok, fajn, ali ono što je masa ljudi, pa među njima i ja, neću, neću laga da sam ja isto, kažem, u jednom trenutku bio za zaista ozbiljne uh, i vrlo restriktivne mjere, strah, što ćeš, uh, nitko nije shvatio zapravo da si time stvorio jedan presedan gdje uz dobru uz ajmo, ajmo nazad to priču potpomognutu sa medijskom medij, medijskim strojem koji će ti proizvoditi histeriju strah, strah odnosno histeriju ti utječeš na u konačnici na političare koji moraju djelovati. On je premijer i on mora nešto napraviti jer je on mora njega toliki Mi da stvorio presedan. ne može praviti salu ludi reći ne znam. Ne može, manj. da, ne može. Ni, ni, ne, bi, ne bi opstao. Ljudi bi mu, ljudi bi mu umirali, zarazni sustav bi bio opterećen i on jednostavno ne bi, ne bi se imao kako opravdat Šta bi on trebao reći ljudi da sam ja to napravio jer vi znate da bih ja stvorio presedan da ja mogu raditi dalje što god, što god hoću Nik, Ajmo biti realni Nitko, nitko to reće Nitko od političara nikad Političar koji v, ne, ne, Ja u svom Ne baš pretjeranom dugom životu Ne znam političar koji je voljno se odrekao nekih ovlasti A pogotovo ne moći Ovlasti možda ajde, ali moći nema šanse Znači Ti si tog časa dozvolio državi Da regulira I to u jednom, opet ponavljam Dosta dubioznom zakonskom, u dubioznom pravno gledajući procesu. Kod nas nije proglašeno nikada, nije aktiviran članak 17 ustava, primjerice. Znači imamo nelegalno tijelo, ajmo reći. Pa, ajmo reći. Ajmo, ajmo, ajmo reći da je njegova pravna, pravna opstojnost dubiozna. Ajde, zadržimo, se na, da, okay. zadržimo se na tome. Dakle, ti si time otvorio mogućnost da danas sutra se netko, neka politička struktura, može biti i parlamentarna većina, poziva na okolnosti iz ožujka 2020. godine kako bi neke svoje politike uspjela provesti u djelo i suspendirati neka druga prava koja može trenutno, na koje mi sad trenutno uopće ne znamo i nemamo trenutno u fokusu. Ali ajmo reći da ti dođe i što je jedna od bojim se potencijalnih onog nuspojava koja se može izroditi u nekoj zemlji da doista neki e, e, neka krajnja desnica se uspne na vlast i koristi argumente mm -hmm. koristi argumente nekakve više sile iz e, neposredne opasnosti i recimo da recimo da počne ciljati određenu skupinu stanovništva. Mhm. Mm Počne sa segregacijom, počne sa svim ovim što ja ne se kažem, događa. Ja ne kažem sad copy-paste 30. godina prošloga stoljeća, ne kažem. Slušaj, ušli smo u dobe i ali, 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 bojim se e, da je presedant postavljen. I danas, sutra, kažem, će netko moći copy-pastati te argumente, kažem, neposredno ugroženosti, zaobilaziti zakonodavne procedure, je. One nisu tu bez veze, te zakonodavne procedure je. nisu bez veze i ne može se reći ovo je toliko velika opasnost da ćemo mi sada gurnuti cijeli Sabor i parlamente u stranu. Na kraju, dana, na kraju dana to je ostalom i sudac Abramović rekao ili mislim, mislim da je ili sudac uh, savanec sudac Abramović ili sutnja Kušan, nisam siguran točno tko, ali u jednom od tih svojih izvojenih mišljenja kada, su, kada se odlučivalo o ustavnosti onoga drugog zatvaranja kafića, teretana, mm -hmm. restorana, glazbenih škola i tako dalje, upravo su to rekli da više ništa ne sprečava političku volju da danas, sutra, ako se neke prilike formiraju, da ne krene raditi po istom principu. Neće to biti sada, kažem, ograničavanje poduzetničkih sloboda. Može biti, ali ti se već sad imao ograničavanje kretanja. Ko tebi, ko tebi jednostavno garantira mm -hmm. da do toga kasnije neće, do, neće doći? Jer mi smo zapravo degradirali jedne demokratske standarde i procese. Oni su tu, ovo što si sad malo čas rekao, oni su tu sa razlogom. Oni su tu sa razlogom. Ti moraš biti svjestan. Ok, imamo pandemiju nepoznatoga virusa, radije proglasiš izvanredno stanje, angažiraš cijeli sabor, znači niko nije toliko lud, nemamo mi, e, nije nama oporba, nisu nama u oporbi antivakseri, za Boga Miloga. A ovi su, e, a, odnosno, rano zemljaši koji ne vjeruju da korona postoja, cijeli HDZ je recimo e, pro-vaks i e, misle da je korona opasnost. Mislim, ajmo biti realni. Znači, u e, situaciji ozbiljne neposredne ugroženosti pozdravlja pućanstva, ipak računaš da će imati određenu, uh, da će stupanj kohezije u najvišem zakonodavnom tijelu biti puno veći nego ovo što smo dobili, jedan bučko gdje zapravo imaš osjećaj da je vladajuća stranka u biti radi slavom, uh, makar dobro da su oni samo radili slavom, mislim što bi tek bilo da je oporba krenula, to bi isto bilo bogu za plakat. Nije da, nije da govorim uh, pro HDZ, ali tu čovjek... Imam imamo određeno, da popo opinion i, i da da Sandra Benčić, Ivana Kekin na vlasti i mislim da bi sad bilo u Bilo bi, ovaj. bile bi suko, bile bi suko do jeseni prošle godine. Mm -hmm. Ali hoću ti reći, znači, uh, ti se znači taj jedan demokratski proces potpuno znači izokrenuo na glavačke. Uh, postavio stožer da ti bude jedno ono praktički para vladajuće tijelo koje donosi odluke kako, kako donosi ok da ustavni sud je potvrdio zakonitost stožera What a ono nemamo, nemamo mi tu sad što puno ja mogu govoriti da se, ja mogu reći da se ja s time ne slažem. Mislim, to je ono obijesiti mačku o rep isto ko što su danas evo potvrdili uh, ustavnost covid potvrda. Ha mislim, ok, ja se vjerojatno, ja vjerojatno se s tim neću složiti i, i zapravo sigurno se neću složiti, ali ja, moje mišljenje kao takvo nije neko, neko pretirano uh, važno u cijeloj ovoj priči. Kužeš. Uh, i... Znaš za onu foru nije važno što piše Ustavu, nego tko tumači ustav. Gle, to, znam, za, znam za tu foru, ali gle to su standardi koji su se razvijali desetljećima. I zabrinjavajuće da su oni u toliko da smo dozvolili ono bendat, ono savijati ta načela i postulate tako jednostavno, samo zato jer nam je netko, a zapravo nismo sigurni niti tko, mogu ja uprijeti prstom u medije, ali opet. Ili to onda splet nesretnih okolnosti, znači nemamo glavnog zlikovca, ovaj, da, da, možeš reći evo došlo je odavde, nego da je to niz za loših okolnosti, kukavič, luk, oportunizam, eh, znanstvenici koji su vidjeli svoji pet minuta, eh, nepoznat virus, 70 godina prosperiteta na zapadu, pa nije niko naviknut na te drame, ja ne bih rekao da je splet, nesret, da je splet nesretnih okolnosti već jednostavno uh, m, zapad je generalno gledano živio u izobilju mislim još uvijek živi u izobilju ajmo, ajmo, se, ajmo se ne, ne lagati uh, netko je, netko je uh, jedan od profesora na mom faksu inače jako jako dobro rekao uh, jednu stvar koju dan, do dana današnjeg zapravo uh, pamtim a to ti je da je u biti razlik, razlika između nas dvojice, Bila Gatesa, puno manja. On je do, doista, to je bilo mislim 2005-2006. godine, stvarno je iskoristio Bila Gatesa, premda je čovjek sada ono oživotvorenje svega onoga što ljudi smatraju lošim. U ovoj pandemiji, znači, puno je manja razlika između nas dvojice nego između nas i nekoga dječarca u Africi, jer što, i Bill Gates i nas dvojica trebamo tri obroka dnevno da bi preživili. Iamo toplu I mi to vodu, kupaonicu. Netko u Africi to nema, mm. nema, taj luksus. Znači, to što on vrijedi, ne znam, par milijardi, par desetaka milijardi dolara, a mi par znamo On ima manje, najskuplje droge i najbolje ovaj, ali, e, mlađe punoljetnice. Jel, koliko to nama oduzima na kvaliteti života, realno? Znači, mi opet ži, mi opet živimo u izobilju, to je ono što hoću reći dokle god si ti e, ne moraš razmišljati o tome hoćeš li ti odvojiti danas ne znam za pileći file e, da bi da, imao sutra za jest, znači da ti situacija nije u tolikoj mjeri kri, egzistencijalno kritična kao š, ne znači da je kvaliteta života jasno e, dobra to ne treba brkati jedno s drugim ali ove ono bitne stvari su tu jednostavno zadovoljene najvećim dijelom u zapadnoj, uh, u zapadnoj civilizaciji e sad uh, rekli smo skoro 80 godina bez ozbiljne krize izuzev naš domovinski rat koji je stvarno bio okay, to je nešto zbog... ali to je, to je okay. bila lokalna kriza koja se nije prelila na austriju njemačku italiju i tako dalje imaš kako se zove uh, tehnološki napredak koji je doveo do povećanog boga do povećanja bogatstva kod jako velikog broja ljudi. Dakle, niko od nas nije iskusio onu neku pravu ozbiljnu krizu. Niko od nas se nije do sada, do prije dvije godine, suočio sa nečim potpuno nepoznatim. Nije jednostavno. I onda normalno da se tu valja iz uh, bilo potrebe jedni, recimo, mediji žele klikove i pumpaju priču. Da li po diktatu ili ne, manje bitno. Pum, priča se pumpa. Imaš ljude kojima je vrhunac, ne znam, in, intelektualnog i fizičkog napora premiješati kanale na Netflixu. Imaš ljude koji, koji jednostavno uh, imaju toliko novaca da ne znaju što će s njim napraviti. Odjednom tebi dolazi nepoznati virus pred vrata. Političari koji su mahom karijerni političari isto krize u životu vidjeli nisu. Opportunisti, pravi i oni su, A i neretko su osposobljavani da, da budu političari, pogotovo u nadnacionalnim institucijama. I ti odjednom dobiješ jedan koktel kaotični u kojem naravno da, da će netko pilotirati jednostavnije od drugih. Naravno da, da će netko u tom kaosu naći recimo može neki znanstvenici koji su skužili da, je, da im je to prilika života i onda su jednostavno se poveseli jer znaju da, da će im od, odjednom svi grantovi biti ispunjeni. Sad ili nikad ono čovječe? Ono, sad ili, ono, sad ili nikad. Dioničari možda nekih biotehnoloških kompanija su tu odjednom vidjeli da je ovo prilika doslovno koju nikad prije niti poslije neće imati. Dakle, nisam, doista nisam sklon teorijama zavjeri iz jednog vrlo jednostavnog razloga da onaj koji e, doista, ako je ovo doista bila e, nekakva, neki dio velikog plana, naprosto ti imaš tu puno previše varijabli da ne postoji ljudski mozak, a moguće, usudit ću se reći niti možda kompjuterski, koji će ti isproducirati sve moguće scenarije i što se može poći po dobru, po krivu, da bi ti imao kao, e, da bi ti mogao zastupati tezu da je ovo sve dio nekog velikog plana. Ovo je naprosto bio kaos. I još uvijek je. Samo što su se tu u tom kaosu neki snašli bolje od drugih. Političari, recimo, su tu išli najoportun... najoportunitetnijim mogućim pristupom, donoseći mjere on the go, kažem, ignorirajući usput demokratske standarde i procese, E, vjerujući da će se, možda neki od njih naivno vjerujući da će se stvari sanirati same od sebe, pa onda kad su shvatili da, da su otišli puno predaleko I da, da je općenito e, Na kocki ne samo javno zdravlje već i ekonomija Pa onda posljedično i njihova ostanak na vlasti, onda su sad počeli izvoditi gluposti koje sad recimo trenutno izvoda, ali ovo to je jednostavno Nažalost, posljedica, kažem, događaja koji su eksplodirali tad kad su eksplodirali već. E, ti si spomenuo sada e, to da je u cijeloj priči bezbroj variabli. E, ok. E, problem sa bezbroj variabli je što taj koktel variabli može rezultirati bilo čim. Jer mi imamo varijable koje, nikada, koje se zajedno susreću, a nikada prije nisu zajedno isprobane. Ovo je eksperiment koji može eskalirati do razmjera kojim ja mislim da mi ne možemo niti kontrolirati. Može. To može čak i najveća opasnost. Da ti od ove situacije sutra može doći do još veće eskalacije. To smo vidjeli u Australiji. Od jednom logo, kakvi logori pobogu? Kome je palo na pamet otvarati logore uz sve konzekvence povijesne koje postoje na termin logor. Bez obzira kako ti njega zvao čovječe. Znaš, Dobro, naravno. Znaš, kako nekom padne na pamet otvoriti logor i misliti da će biti ok? Uh, ti što smatraš pod držati kontrolu. Recimo, ako ćemo gledati s aspekta virusa, imali smo jedne uh, neke naše znanstvenike i to sad uh, na ovom jednom portalu vidim da ekipa skuplja onako njihove izjave koje su bile pa ih onda onako katalogizira što Lestične je tko... ovo. Ovaj, jel da dobro e oni su neki su od njih recimo tih znanstvenika su recimo kategorički tvrdili da virus ne mutira evo e, ga mutira dva mjeseca kasnije boga mi mutira i to očito mutira vrlo kvalitetno jer smo već dobili jer smo već došli do druge polovice grčkog alfabeta kad je sa slovima tako da ono, da ja sam onako u šali u više navrata rekao da, da, će pandemija završiti kad dođemo do omega soja, mislim. Ne ni ima brojki, ima slova. Dobro, ali, ali recimo, znači, koje od nas, ti recimo nad tom, tim aspektom nemaš baš nikakvu kontrolu. Nitko na ovom svijetu nema, ne, nema tu kontrolu. Ko ti je mogao predvidjeti da, da će doći do ne znam, Omikron varijante koja će, gdje će brojke letiti ono u nebo ali će se virus zato ponašati u najvećem broju slučajeva kao da se radi, radi doista o virozi. Ne znam kakvo je tvoje iskustvo. Moje recimo tako da, da se nisam testirao na Omikron varijantu da bih to tretirao kao bilo kakvu sezonsku virozu koju sam imao. Ja mislim da sam imao, ali sam naknadno shvatio po nekom osipu na čelu. Jer Evo. sam to pročitao kao neki rijetki simptomi za koje niste znali. Aha, to je jedan od onih članaka... Da, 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 negdje kao rijetki simptomi za koje niste znali, neki osip kao ja. Aha, pa ja sam imao osip prije dva tjedna. Onaj članak na portalima, ako vam padne, ako vam... Evo, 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 što znači ako vam padne ne znam treća dlaka sa gla, treća e. vlasa glave da li je to tako razlog za Tako imao sam tako ne. neke simptome sam prepoznao pa se po tome zaključio da sam imao inače znači na, znači recimo taj moment nisi mogao na, na to nisi mogao utjecati nisi mogao utjecati na inicijalno zatvaranje inicijalne ove preporuke i mjere stožera koje su i općenito mislim ljudi nisu mogli na to utjecati Ali ono što ti već sad vrlo ps, nakon toga znači u ljeto 2020. godine se vrlo jasno moglo pokazati da ti možeš imati utjecaj recimo na Uh, javno mijenje. Evo, kod nas recimo je Facebook postao jedno pravo malo bojno polje, znači tamo od jeseni 2020. godine na ovamo, gdje, je, gdje su se tu stvarno ono stvorila dva jedna vrlo ratoborna rova, moram tako mm -hmm. priznati, koja su se u biti praktički borila za prevlast, ne samo ono naklonosti građana, već su se borili za prevlast, ono, gotovo pa političara, maltene, jer su neki, ono, već počeli pratiti što se tu događa i gledati tu kako vjetar puše. Naravno, isto oportunistički ona prilagođavati se određenom, određenom ono, javnom mijenju ljudi, mislim. Zato ja uvek kažem da je meni je biti drago da smo imali i vlast kako smo imali u tom trenutku, jer doista bi vjerojatno bili suko narednih ono... Puno manje loše nego što je moglo biti. Puno, puno manje loše nego što je mogla biti. I mi smo zapravo živjeli puno uh, mirnije i liberalnije nego, š, nego brojne uh, europske države. Ne, ne kažem da je tu... Daj mi reci šta kažeš na Nena Bakića. Znači, on je jedan od prvoboraca koji je i to dosta... Uh, on je stvarno posvetio dvije svoje godine, ja mislim, života, mimo svi svoji drugi poslovni aktivnosti, investicijski i tako dalje, da radi analize. Znači, sve ono što su znanstvenici trebali što, od srađenih Erudjera i drugih instituta, a što nisu radili, jer nisu niti shvatili da je epidemija matematika i formule, on, oni su se ismijavali grafovima i tako dalje, a to bi im trebao biti osnovni zadatak. I on kao jedan amater, ajmo reći, iako je on matematičar pa nije amater, je uzeo i radio te grafove i s, s, e, s nevjerojatnom točnošću pogađao sve to i zakavgao sa svima, stavio na kocku svoj kredibilitet, e, svoje javno djelovanje, zapravo se jako izložio. A nagrada mu je šta? Ništa, mogu je odšutiti sve. Ali zapravo, e, pa mislim, nagrada... Ono, o, opet, ovisiti što... U oso, ovisi... nekakvom, os, u nagradu u smislu osobne koristi, materijalne, to doista ne mogu to, do, to doista koji ne je motiv? Mogu. šta im to treba e, pa vidi to je zapravo onak zanimljiv jedan u biti fenomen koji je koliko sam ja shvatio doista i ograničen samo isključivo na nas i on je doista e, mi smo u biti kao narod kao društvo fenomen jer, jer, u, jer u biti jedna osoba, jedna osoba ok kasnije je on pojačan sa laucom zapravo iznijela Ajmo ono, bila maltene uh, frontline, uh, prva, prva linija je. te jedne, te jedne On je jako povukao, društvene, ajmo društvene borbe. Jer pazite, u biti oni su, bit, uh, to, oni su biti bili glavni u tom još uvijek zapravo jesu, ako ćemo reći da, da cijela ta priča još traje. Tog jednog velikog socijalnog sukoba koji se odvijao u našem medijskom prostoru. Ajmo za potrebe razgovora Facebook nazvati medijskim prostorom Jer tu su se On biti, to jest, počeli javljali. Tu se počeli javljati brojni ljudi znači ti si točno mogao vidjeti po e, recimo lajkovima e, i po reakcijama gdje vjetar puše i on je zapravo od samoga ono što je u biti doista te analize koje je bakić radio su se pokazale e, najvećim dijelom ako ne savršeno točnima nijedno nije savršeno točno onda su se barem pokazale dovoljno točnima da se na temelju toga može, radit ne, može radit, mogu raditi nekakve predikcije Očito je to došlo do, do onih do kojih je trebalo doći, očito je, jer uh, oni koji su za to i sam kažeš bili zaduženi to nisu isproducirali, oni su se zatvarali u svoje nekakve Pisali su neka eseje, čovječe, oni su pisali Ma ljubavne nisu niti, romane. Čak nisu radili niti eseje, niti ljubavne, dobro, pisane ne posvete razno razne na nekim knjigama koje kakvih, ono, influencera, ali isto koji, su se, koji se prezentiraju kao znanstvenici, jel? A čak nisu ni ovih struka koje su koje su pozvane rješavati pitanje za epidemije, uh, oni, su, oni su formirali eho komoru. Puno onako uh, manju i puno isključiviju od ove, ajmo reći, komore koju, ko, koju su formirali Bakić Makar to ne bih nazvao i eho komorom, jednostavno bih rekao da su, da, da su to dva jedna tabora koja su se kroz određene kanale preko određenih osoba pod navodnicima međusobno puškarali. Isto, komentarima, lajkovima, blokiranjima i tako dalje i tako dalje. Znači, pričamo uh, o stvarno jednoj vrsti ono socijalnog a, internetskog građanskog rata. Bez, bez, pre, bez puno pretjerivanja. A zašto, uh, zašto govorim rat? Jer su doista uh, potencijalno neke ti njihovi stavovi mogli imati reperkusije i na naše svakodnevne živote. Evo, da su recimo, da, da, doista nadležni instituti jesu izašli s nekim ono procinama, predikcijama, ko zna, možda bi se njihove analize uzele kao e, utemeljenije na stvarnosti, premda ne bi bile točne, e, od Ali nema veze, nešto bi pokazali bi neke brojke da. i neko u ministarstvu i u Zavodu za javno zdravstvo bi rekao, ljudi moji, nije šala, zatvaraj. Gdje je tu zapravo došlo do toga da smo mi baš reagirali potpuno drugčije? Ja sam čuo do sad jedno barem deset, deset teza. Od e, toga da, ono, s, da neki članovi vlade aktivno prate baš to hrvatski Facebook, pa da su onda čisto iz oportuniteta, do, do toga da da niko ne želi imati hrvatski narod na cestama zbog... Ono... Da si ne možemo priuštiti lockdown ekonomski... Da si do... ne možemo ekonomski priuštiti lockdown. A da ne pričamo o tome da je bilo ono, nakon izbora ovih u HDZ-u, nakon parlamentarnih ideo, nakon lokalnih ideo lockdown. Znači, uvijek se ono, se pumpala ta neka atmosfera straha među pukom. E nekako, evo, moram priznati, meni osobno za moje neko duševno zdravlje bilo naj najbitnije to da sam se upravo priklonio toj struji do pa te mjere da, da su mene isto nazivali na, u, u tim sukobima, imenima da sam bukač i kome dovraga ga pustio među te protivničke grupe. To to je to, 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 onako. E, znaš sad iz, iz retrospektive, to dijelo je po, napola smiješno, jer ti dijelo je onak to je sukob na Facebooku. Onak imaš e, još uvijek e, ostavlja jedan dojam one apsolutne neozbiljnosti. Ali onda kad vidiš da se tu počne javljati neki malo ozbiljniji i ono uticajniji ljudi, neki ljudi koji su doista tretirali i bolesnike i tako dalje, koji podržavaju te iste analize, onda ipak znaš da ta stvar doista ima težinu i reperkusije u stvarnosti. Dakle, da, da smo se sad malo odmakli, to je onaj moment kad ti zapravo skužeš da se ta rasprava odmakla od tog običnog praznog, Uh, nadje na na internetu i preko tipkovnice. mislim, to nisu više dani forum hr i gamer HR foruma, mislim. To, to, ali, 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 to je recimo, to je, vidiš, uh, mala, mala digresija. Uh, ne znam koliko si sa gamer hr -ovim, uh, Znači, ako je forum HR, ono pretječa internetske komunikacije uh -huh. u Hrvata, gamer HR ti je ono, ono još, Prajskonsko čedo kako se zove ja internetska trovanja ono, internetskog internetskog trolanja gdje ako, ako si preživio te ono ta vatrena krštenja onda, onda, onda je facebook ono mila majka za bilo koga ali ne šalo na stranu mislim doista taj jedan moment gdje ti vidiš da stvarno ljudi bakića i lauca ozbiljni ljudi bakića i lauca slušaju Uh, shvatiš da to nije da to njihovo nije pucanje u prazno. Iz kojih motiva oni točno kažem ulaze u sve to. Možda niti ne treba trenutno niti razgovarati, niti se baviti sa tim nekim. To je čisto Procena, meni onako mali jer... kuriozitet zato što je vrlo malo takvih ličnosti poput pa, to, to, to reći. Vrlo malo je takvih ličnosti, Znaš? ali gled, ta, takve ličnosti su očito možda i potrebne da te koji imaju toliki, toliki stupanj predanosti toliki stupanj predanosti i očito motivacije, kakva uh -huh. god ona bila, pa da mu je samo osobna satisfakcija na kraju dana. Gle, činjenica da smo mi živjeli jednim normalnim životom. Mi nismo imali policijskog sata. Uh -huh. to, to, to treba naglasiti. Mislim da se to nedovoljno na naglašava, jer brojni ljudi koji žive u zapadnim, razvijenim, bogatim državama, gdje nas mediji siluju da rijeke Hrvata odlaze u te zemlje. Pa da ti budem iskren, osjećaj da mogu, da mi je radio kretanja maksimalno 5 km od, mo, od mog mjesta stanovanja mi nije neki inspirirajući, mm -hmm. isto kao što mi nije inspirirajuće ni to da ja u 8 sati već moram biti doma, a da mi je recimo u e, supermarketima da mi je dio pekarski proizvodi da, da njih mogu kupiti, ali ovi koji su arbitrarnom birokratskom odlukom određeni kao neesencijalni da do njih ne mogu doći, mislim. A takvih primjera je bilo masu. A šta to znači onda? Šta to govori o tom e, zapadu? Je li, je li znači onda ova kriza, e, kriza morala, e, Mislim, znači imamo medicinski i zdravstveni fenomen, odnosno problem, ali či, či, sam odgovor nije pitanje medicine već nečega drugoga je li zapad otišao u vražiju, makar? i e, mislim to ja ovako kažem ali zašto je meni zanimljivo e, čitao sam borisa ristića koji je još prijedno dvije godine pisao kako smo mi ušli u novi hladni rat sa kinom e, ali da ovaj puta i na zapadu razni tehnokrati i prije svega zeleni i slično preuzimaju ideologiju kineske komunističke partije u odnosu prema čovjeku i tako dalje da oni pokušavaju definirati svaki aspekt tvojeg života. Znači, čak da idu dotle da treba definirati koliko bi ljudi trebalo živjeti na zemlji itd. itd. Jesmo li mi zapravo, odnosno je li Zapad, pokušava kopirati možda uh, kinesku, kineski model društva neke revelijanske distopije, a korona je samo to pojačala? Da je neke procese vjerojatno ubrzala, definitivno je. Sigurno je ubrzala. Te procese, možda bi se ti procesi počeli odvijati nama pred očima, ne znam, za 7, 8, 10 godina. Nešto je bilo i prije, ali nije toliko bilo izraženo. Da. Znaš. E, to je sad onaj, onaj moment koji sam ja rekao da su se otvorila ta pandorina kutija sa tom jednom dosta voljnom i relativno jednostavnom suspenzijom prava, koja tek sad ljudi zapravo svačaju koliko su bili dvije godine jel gaženi pa ono praktički ponižavani sve u ime uh, javnog zdravlja, ali ovo nikad nije bio javno zdravlja, znači nikad nije bio samo problem u virusu. To je, da, o tome pričam, nikad da. Nikad nije bio samo problem u virusu, uh, koliko god se neki trudili pokazati da, uh, i prikazati ga da je, jer uh, čak, i ako, čak i kad akteri i ovi svi influenceri, kad uh, odu u zavjetrinu, kad se njih niko više neće niti sjećati, i dalje ta, jedan, uh, ta šteta koja je napravljena, generalno na psihiji, u, na, u ekonomiji, posljedice ekonomske, sad već ono, osjećamo kroz ovu inflaciju, a svi se prave kao da ne znaju odakle. Nije, nije, nije ta inflacija... Nije ta Ups, inflacija, odakle meso 30% skupi, nije, skuplje. Nije, nije ta, inflacija, pobogu, ljudi moji, pala sa neba, mislim. Ali kad zaključaš ekonomiju na mjesec dana, onda očito te reperkusije i kad, ono, doslovno imaš helikopterski novac, onda te reperkusije osjetiš kad tad, mislim, i ne, nemoj misliti da ćeš ostati pošteđen. Dakle, to je bio javnozdravstveni, pravni problem, sociološki problem, psihološki problem, ekonomski problem. E, dakle, toliko aspekata je ova pandemija zapravo otvorila, toliko tih problematičnih bolnih točaka u biti zapada i tog našeg očito klimavog pojmanja demokracije e, prokazala, da stvarno se nekad čovjek zapita da li idemo u orvelijansku distopiju. Ja osobno smatram da se definitivno postoje tendencije ka jačanju etatizma, a to je sad ova pandemija pokazala. Dakle, ti nakon traumatičnih događaja, nakon tih nekih ono velikih šokova, ti imaš nužno pojačanu težnju, za inter, za državnu intervenciju, ali imaš i podršku za državnu intervenciju. Znači, ljudi koji su sada okusili, mm -hmm. koji sada dakle nemali broj ljudi koji e, očito i dalje živi u uvjerenju da je e, da su lockdowni imali svoju svrhu, da je onaj flatten the curve, scenarij doista ispunje, da, je, I ako lockdown ne svrhu. djeluje, to zato što ga se mi pridržavamo. Mm -hmm. Tako je, tako je. Znači. Uh, to ti je sve pokazatelj dakle, tih rasučih etatističkih težnji koje su samo nastavak na neke procese koji su bili naravno puno sporiji. Opet ponavljam, ti ne možeš promjene u društvu, o, o, ne, ne možeš ih niti nametati na silu, niti ih preko noći doslovno uh, implementirati u društvo. Ali, očito neke aspekte možeš prodrmati preko noći do te mjere da e, ljudi počnu doživljavati državu kao svojevrsnoga spasitelja, kao svojevrsno, znači, ili, ili, da se, e, da se vratim na tehnokrate, ili, znači, neki vid tehnokrata, odnosno autoriteta iz određenog područja, koji će ti govoriti kako ćeš ti zapravo živjeti svoj život. Neki ljudi jednostavno e, ne znaju možda prakticirati tu svoju i koristiti tu svoju slobodu na način na koji je ona zapravo po nekim klasično liberalnim svjetonazorima zamišljena jel to isto treba, to isto treba imati znači u vidu ljudima je očito draža sigurnost od slobode to je oduvijek tako ono, zar nije to oduvijek tako pa... Svoje pitanje malo ono kamo će to platiti. Postojale, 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 su određene faze, pogotovo tamo u 18. 19. stoljeću koje su imale izraženi, izraženi taj jedan slobodarski pristup i kada je bilo doslovno, uh, kad je manje države značilo puno veći prosperitet i ekonomski napredak za sve involvirane, to mislim, da, to, je, to je u potpunosti nesporno, pogotovo u, sa osnutkom SAD-a, pogotovo nakon uh, uspostave nacionalnih država, tamo nakon 40, 1848. godine. Znači, ti si imao uh, jedan taj period gdje doista slobode jesu bile na cijeni. Jer recimo da tad nisu bile, pitanje je da li bi recimo Marx i Engels mogli proizvesti to što su proizveli. Jer nužno, uh, nije samo pravna... Uh, Ljudi, ljudi, zamišljaju da je etatizam u biti e, dolazi prvi, ono, potreba za reguliranjem ovog ili onog. Ali stvari nastaju u kulturi, u stvari. Prvo te ide, prvo e, tendencije, prve se tendencije javljaju za određenim ograničenjima, sužavanjima manevarskog prostora, recimo u slobodi govora, restrikcijama u samoj kulturi. Na sveučilištima, primjerice. Tako je. A tek onda Kotrljajući se dođu do donositelja odluka, do decision makera koji ti onda kaže ok, dobro, procijenili smo da je stanje tako kako je, ne znam, sad, od sad pa nadalje e, kažnjavamo najsto, e, najstrože moguće svakoga ko, ne znam, protiv e, određene osobe kaže nešto ružno. A da nije čak niti u Znaš kako se kaže, e, politika je nizvodno od kulture, a ekonomija je nizvodno od politike. Tako je. I, oh, faj, i, to znači, i to znači da znači ako, ti sa, ako si ti već sad imao svijet u kojem je sloboda govora recimo na američkim sveučilištima bila drastično narušena ako si imao e, situaciju i to sad uopće potpuno nebitno je li trump dobar loš zao to uopće nije bitno kakav je bio predsjednik kakve je odluke dono, do, donosio nema uopće veze ali ako si imao jednu histeriju koja je doslovno pratila ga od početka do kraja mandata, samo da bi se e, Bidena za praktički identične stvari bi imao od istih medija diametralno suprotni medijski tretman, znaš da je tu već kultura se utemeljila, ona je, ona je postavila, ona, ona je svoj rov iskopala, ona zna, čiju, zna se čiju stranu, ne znam, CNN, NSBC i ovi, ovi svi mainstream američki mediji, čiju stranu oni drže. Dakle, znaš u kojem smjeru pušu vjetrovi. Do, dođe ti korona, znači imaš maltene šmaltene Kako će omiznuti iz s toga? Postavlja se pitanje šta nam je činiti. Znači ovo situacija, pogotovo na sveučilištima će još svoje negativne plodove tek početi davati za deset godina kada ti ljudi zauzmu pozicije. A želimo li izaći iz toga? Pa, meni se ovo ne sviđa. Aha, jel, jel, jel se, te, jel se ti... Ko te pita, veliš? ti u većini ili nisi? Ko te pita? Ali, pitanje je okej. Okay, šta ne mi činiti? Um, kako da kažem? Uh, to ti ono, to ti je ko klatno. Tež, uh, meni je ovoga časa, i to možda ne želim, da, ne želim zvučati previše pesimistično, sigurno ne, ne defetistički, ali smatram da je trenutno klatno usmjereno prema kontroli. Prema većoj da. kontroli, većim, e, većem, većoj intervenciji države i manje slobode. I manje individualne slobode. Ono se može usporiti, da li se ono može u potpunosti promijeniti i povratiti nekako mi ovog časa nije izgledno. Ali e, činjenica da mi još jesmo u fazi kada ti možeš kritizirati, barem recimo kod nas, možeš kritizirati određene pojave, da možeš kritizirati taj smjer u kojem to sve ide, e, znači da još nije, nije cijela stvar otišla... Kasnimo deset godina za Ameriku, od Ali ćemo doći tamo gdje su oni danas... Ono što je pozitivno u cijeloj toj priči da možemo e, anticipirati i vidjeti to što nama dolazi i kod nas još Ali možemo li se promijeniti Možemo li promijeniti ishod? Znači, ako Amerika kroz svoju vanjsku politiku da nameći svima ovim svojim vazalnim državicama, partnerima i prijateljima kompletno svoje kulturoške obrasce, oni ga naprosto kopiraju i uvale ti ga, hoćeš nećeš, a mi vidimo kamo oni idu. E, možemo li mi zaustaviti to, a znamo što nam dolazi? E, nažalost, Bojim se da ne, jer ti kad pogledaš malo, kad gledaš globalno, ti s jedne strane imaš Ameriku koja, kultu, koja radi, koja je na području kulture počela nametati brojne, ajmo, ajmo, ih nazvati restrikcijama. Tako je. Cancel kultura sloboda prva, se sloboda govora je i na razinama se, i tako dalje. Ali to ti se uvijek nameće kao doslovno ono flagship tog, te restrikcije. Ti s druge strane imaš jednu Rusiju i jednu Kinu, koje isto tako, ako, ako, kad su slobode, recimo političke slobode u pitanju, isto ne možeš baš reći da su one uh, da mogu biti pojam nekakve slobode. Nisu, ali one se ni ne nikite time. Ok, nekite se time, ali hoću, ono kad ti hoće reći, znači ti imaš tri vele sile kojima si okružen, koje zapravo na ovaj ili onaj način slobode uh, guše. Dakle, Alci, samo su modeli različiti. Samo su modeli, da. druga, samo su modeli drugačiji. Dakle, u SAD-u ne smiješ govoriti protiv određenih skupina društva. Ha, u Rusiji i Kini ne možeš baš govoriti protiv vlasti. Odnosno, možeš, ali jel, zna se, zna, zna se pazi samo da ne piješ previše čajeva. Da. A šta, šta se, šta, šta, uh, što je onda sljedeća epidemija? Hm, kad završi ova epidemija... Znači, a nama dolazi sve ovo iz Amerike što dolazi. Dolaze nam razno razne druge tendencije itd. S čim ćemo sa sljedećim i boriti ovako? Ja mogu reći, nemam pojma. Možeš, zašto ne? Iskreno, iskreno... Uh, Imam dojem da smo navučeni na nešto, sad, sad je gotova priča, sad moramo dalje. Mislim da će sada, mislim da će ti sada uh, više ova stvari poput uh, tih Baš, baš poput informacijskih pandemija da, da, da će to trebati u što je većoj mjeri da, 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 će, da će ljudi zapravo trebati što je više moguće se boriti protiv uh, snažnih tih jednostranih utjecaja neovisno od koje strane oni dolazili mm -hmm. uh, jer mi sad već evo primjećujem da ova cijela kriza oko medijski, medijsko praćenje ove krize oko ukrajine i rusije zapravo je jako nalik uh, istoj, istoj Uh, histeriji i praćenju uh, korone prije dvije godine. Danas je treba početi vrat koliko ja znam. Kajde, zar nije sutra? Uh, utorak ili srijeda, ovaj, da, Dobro, to je ovisno, ovisno i o emitiranju. E, ta, vači, tako da. je. Možda počne ovaj dok <laughs> da. ja to objavim sve. Nadam se da, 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 da to, dragi gledatelji, neće biti slučaj, ali uh, hoću ti reći, znači, jako podsjeća način izvještavanja na taj, mislim, na izvještavanje o koroni od prije dvije godine i sada. Mislim da će, da, da će se ljudi primarno trebati baviti sa e, filtracijom informacija, koja će, n, jer čisto ako žele zadržati zdrav razum, da li će razmišljati kritički ili ne, to ne možeš e, na to utjecati, ali, ali moraju definitivno imati neki, ali, bazi, vid, mi se neki o, vid filtera. Mi se već dvije godine bavimo medijima, čovječe. Društvo se bavi medijima što se nikada prije nije bavilo. A znači ako imamo krizu medija imamo ozbiljnu krizu. Čovječko. Pa zapravo imamo, imaš krizu mainstream medija. Mainstream imaš media, krizu tako je? mainstream medija. Ti nemaš krizu medija kao takvu jer fala dragom Bogu sa eksplozijom društvenih mreža i ovih razno raznih platformi. Ti zapravo si dobio kanale gdje možeš, gdje nezavisno, znači mediji nezavisnoga formata podcasti na kraju krajeva dolaze zapravo puno više do izražaja. I ljudi imaju stvaran utjecaj, znači moć, jel? E, ako su gledatelji, ako je publika njih uočila kao relevantnije izvore informacija od mainstream medija. Evo ti najklasičniji primjer, kad, su, kad je izašla statistika za podcast Joe A. Rogana, koji je imao koliko ono, pet do šest puta veću gledanost prošle godine od CNN-a. Tako je. Dakle, jedan vi ste šovit. pojeli tamo, ja mislim, ja ne, to kažem, ja ne kažem da Joe Rogan nije one man army. Jasno, ima on tim i sve ok. Ima on sve, tim okay. za sebe. Sigurno je, nije, nije ušao ono uh, ko neki bogalj sa, ne znam, tri kamere, crnim platnom i tako dalje. Mislim, ali u... dobro. I ne, on je tako počeo prije poče godina. Šalim se, šalim se, naravno. Da. Šalim se. Naravno. Jasne, naravno. Da. Ali hoću ti reći, čovjek je sada izgradio maltene izgradio utjecaj, možda nije carstvo izgradio, možda frajer nema ono što ne znam, vlasni, što vlasnici tih velikih medijskih kuća imaju u smislu imovine, ali čovjek jednostavno ima utjecaj jer njega ljudi slušaju. Njega ljudi prate, ljudi će radije odabrati njegov podcast nego gledati CNN. Na kraju dana u takvim nezavisnim formatima dolaze ljudi koje mainstream mediji neće pozvat vrlo često. Mislim, mi imamo primjer, primjere i u Hrvatskoj, da su neke, da, da su neki talk show na kraju dana gledani od uh, HRT ovog, HRT -ovog imamo. To i da li, se, da li se ja sa tim profilom uh, ljudi i gostiju slažem? To je Potpuno drugi par Dobro opanaka, ali... Ima tu svega, ja se slažem. Ima u, tu, ima, ima, na podcast ima, sceni stvarno ima svega. Na, na podcast sceni, na talk show sceni, mislim, neki, neki odlazu, odlaze u ono toliko treš vode da ih jednostavno nekad muka slušat. Ali neovisno o tome, gledaj ti kad imaš uh, jedan podcast koji pogleda ne znam 200.000 ljudi, a tebi recimo otvoreno sa lupam na pamet ne gleda, niti polovica toga, gledaj, to bi nekome trebao biti ozbiljan signal za uzbonu. Baš nije briga, oni dobiju svoju pretplatu. Okej, okay. dobiju oni svoju pretplatu, ali ostaje to pitanje tog kredibiliteta. Mislim, meni je još uvijek nekako to, ta, ta kategorija poprilično bitna kojim god poslom se čovjek bavio. Ne želiš, lupetit, yep. ne želiš ipak lupetati gluposti, e, pa makar bili ovdje ili davao emisiju, ne znam, na nekom, nekoj lokalnoj postaji ili na državnoj tele, televiziji ili članak u novinama. Nebitno. Ti moraš jednostavno da imati neki vid kredibiliteta. Moraš, znaš šta, ja kažem uvijek, moraš držati dostojanstvo. Jer ja kad vidim kakve stvari potpisuju novinari i kakve stvari urednici puštaju na portale, pa ja si mislim, čovječe, stvarno kako vas nije sram. Drugi dan se pokaže da to nije točno. Nema veze, idemo dalje. Koja se nije dogodilo, e, Gle, zakonski postoji odgovornost medija. Znači, postoji i glavnog urednika, i izdavača. Znači, sve to, sve to štima. I ne jednom su mediji imali e, su bili tuženi za naknadu štete, za ispravke informacija. To je normalno, to, to je dio naše svakodnevnice, malte ne, Otkad kad postoji zakonsko uređenje medija, od kad su, od postoje me, ono, privatne medijske kuće. Međutim, ono sa čim ja imam problem je činjenica da si određeni mediji počinju sve više-više više dozvoljavati taj jednostrani pristup slobodi govora. U smislu mi možemo pisati što hoćemo. Mi ćemo tu vama otkrivati i razotkrivati afere koje možda jesu, možda nisu. Ali eto, mi smo otkrili već hrpu tih afera, pa ono, trust us on this one, vjerujte mm -hmm. nam, sad je isto to ziherica. A ako, ako se netko drzne recimo njih prozvat, onda nastaje opća halabuka, opća frka u javnosti, recimo kao što je bilo ono sa privremenom mjerom, baš mislim da je to bilo tamo ljeto ili jesen, gdje se... Cijela jedna, cijela jedna scena kulturo, kulturna digla na, na straže noge, jer kako je moguće da se jednom portalu zabrani pisanje o nekoj tematici, odnosno novinarki, uh -huh. e, i to se nužno povezivalo sa cenzurom. Cenzura nije dobra. Cenzura je e, opasna, ona je zlo, u kojem god smislu ona dolazila. Ali da bi se morali odnosno da sam dojma da bi se neki ono uzusi u medijskom prostoru trebali malo promiješat na način da, nemate cen, da, da ne postoji cenzura kao takva ali da se onda recimo ili će se ići u smjeru reguliranja toga kako će se mediji ponašati među sobom jer jel, jedan portal optuži jednog voditelja jedne emisije onako više desno, desno, nastrojene emisije da je kriminalac, ne znam, ovakav, nakav, da bi s druge strane ovaj reterirao praktički istom retorikom. Mislim, to je ono, meni osobno je to seljakluk na kvadrat. Ma naravno. Um, bezazno šamaranje, onako, klinci se dostojanstvenije š, tuku na ulici. Ali hoću ti reći, ili ćete pustiti, jednostavno da, da, da se svi tako, jel, šamaraju ili ćete onda jednostavno postaviti tako granice gdje onda niko neće moći praktički izreći niti jedno mišljenje, jel? Ali onda, onda opet medije na neki način stavljaš iznad uh, većeg dijela društva. A oni bi samo trebali biti uh, prijenosnici informacija. Ok, da, sa vrijednostnim sudovima i tako dalje, ali uh, ne više gatekeeperi određenih mm -hmm struktura, bilo političkih, bilo ekonomskih, gospodarskih. Pitanje je, jesu li oni shvatili da su prestali biti gatekeeperi? Ili da prestaju, da im pomalo... Nisu da isparavaju? Gore, njihov njihov doseg je jednostavno toliko veliki da su to, po meni, možda pretrumi sustavi za tako, tako brzu i radikalnu promjenu. Pazi, njima, njima je teško se... Ja recimo, evo, kad ne pratim cnn uopće, ali lako mogu zamisliti recimo da CNN uopće nema neke svoje cijele isičke emisije na youtube -u. Što recimo HRT radi, ono, možeš pogledati, mm -hmm. pogledati se njihove propuštene epizode, ne znam, Nedljivam u dva, serije i, i tako dalje, ali... To, su, to je format koji, je uveo, koji su uveli podcasti. To, to je YouTube omogućio. Oni, mm -hmm. on su, on, oni su bili ti koji su postavili... E, taj prag, taj threshold za u biti gledanost kasnijih emisija. Ti više ne moraš gledati u deset na večer late night tok šlo. ćeš sutra kad se bude dalo, za dva tri dana uopće op nije bitno. Ja gledam neke te emisije sa Haerte sa ono par tjedna zakašnjenja. Mislim što je do prije 15 godina bila znanstvena fantastika, to se nije moglo raditi. Osim ako ne odeš u HRT izravno i tražiš od njih arh arhivske snimke, pa te onda gledaju onako... Ne Ko je piš... ovaj ono, da. Ko je ovaj sad? Kužiš. Da. Dakle, to su platforme omogućile. Neke medijske kuće se još nisu uspjele tome, tome prilagoditi. Pa onda, sada su krenuli na jednu, na jednu foru, a to je da, ne znam, sadržaj ima cijenu. Znači, neki portali su počeli sad naplaćivati svoj medijski sadržaj što je super jer meni su time olakšali odluku jer ja sad time ne moram čitati njihove te određene članke i neke autore koji jedno, koje ne želim čitati jer znam da ne mogu očekivati ako ne već ako i članak je napisan kvalitetno ne sla, neće se složiti ideološki sa njim i vjerojatno ću, ću samo pogubiti živce tako da i tu, su se, i tu su uspjeli opet na neki način u mojim očima sad ne znam da li, da li će bilanca na kraju godine reći da je to bio ispravan potez ili ne su sebi uspjeli pucati u nogu? Pa, ja mislim da su krivo procijenili svoju važnost. E, ne, treba, ne treba smetnuti suma, neće oni propast. Jasno. Neće, neće, neće propasti niti jedna televizijska kuća zato što ima ne znam voditelje koji su skloni promjeni narativa oko korone pa onda i ne vode pri poluprivatne ratove u emisijama koje vode ali s druge pak strane ti kad vidiš e, e, da ako već nekome pada čitanost neće to biti uzrok da neki portal ili novine propadnu jednostavno moraju promijeniti poslovnu politiku. E sad, ako, ako će ići više za clickbait naslovima, kao što, ovaj, eh, jedan portal radi naš najčitaniji, onda, onda jel, neka, neka rade to, moj klik, recimo, neće dobivati. Ono, ono što sam primijetio, recimo, i to, to je jedna jako interesantna nuspojava eh, svih ovih eh, tih Facebook ratova na hrvatskom prostoru, dakle, ljudi ti više ne stavljaju linkove. Nego, Nije, nego ti screenshotaju uh, naslov i lupe ga kao sliku. Ono, nećeš dobiti, nećeš dobiti klik. Tako je. Ko, ko hoće, brate, mili, ima tražilicu, neku piše. Tako je, neću im ja još olakšavati to. Neću im ja olakšavati još ove. I, i to sam primijetio da jako puno ljudi je počelo raditi. Da. Ok, hoćeš, uh, hoćeš imati clickbait naslov. Može, budemo ti izrezali to, u paintu ćemo kropat, onako lupiti na... Ali i to kad šeramo, uglavnom se sprdamo s tim, čovječe. I onda se sprdamo. A pazite, zapravo znači... poanta članka ostaje neistražena, jer nikome se više, mislim, ljudi danas generalno, i to je, to je ono što mene malo isto frustrira, ljudi danas e, ne čitaju članke. Znači, kolumne su postale, ono, ne, Neću reći neželjene, ali malo koji kolumnista baš onako je zastupljen u medijima do te mjere da, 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 da ljudi stvarno jedva čekaju, ne znam, subotu da pročitaju Ante Tomića, Matu Mića, Borislava Ristića i tako dalje. Znači, to je ono što, s jedne strane, takav profil ljudi odumire, što nije dobro. Mislim, ok, nisu zamijenili ovi dnevni komentatori koji izbace status, mislim, koji nisu vezani sa brojem sa karticama teksta, brojem znakova i Maš to. Možeš tri rečenice, ali sve. napisati tri rečenice, hoćeš napisati napisat napisat, uh, cijeli traktat. Ha, neko će ti, ne, dobit ćeš lajkove, mislim, to je ono valuta danas s kojom se ljudi ne razmijenjuju, ali to ti je valuta tvoje nekakvog, ono, zapravo je neka light verzija društvenog kredita. Onaj, onda taj tolko toliko, toliko uh, jezivi taj social credit uh, kojeg se svi živi boje, bojimo. Ali doveli smo ga na zapad samo subtilnije i na drugi način. Ok, dobro, sad. To je, to, je, to, je, to je drugi par u kaval. Ono, ono što ti, što zapravo hoću reći, znači, meni recimo će nedostajati ta vremena. Znači, kad sam stvarno čitao određene kolumise, slago se ja sa njima ili ne. Mm -hmm. Ali, jednostavno, možda su izabrali pogrešno i ostali na starim, zastarelim platformama. Vrlo vjerojatno da jesu, ali znaš šta, mijenjaju Mjenja, se navike publike. Ja ne mislim nužno da je stvar u koncentraciji čitatelja, gledatelja i tako dalje, jer je bilo jedno vrijeme kao priča, nemaju ljudi strpljenja više za dugačke formate čitati. A onda vidiš da ljudi gledaju podcaste koji traju 2-3 sata. Ja, a da li gledaju? Možda i slušaju, ne moraju nužno gledati, pa ne da. moraju nas ljudi gledati, ali i slušat će. Određeni broj ljudi će provesti do kraja emisije i dva sata. Da, da, da znači da postoji volja postoji publika postoji njihova koncentracija da znači. postoji ako ti je sugovornik kvalitetan tako. znači recimo ja ću jednog zorana kesića iako se ja možda s njim ne slažem u nekim ono stvarima ali ja ću njegov, ja ću njegov podcast pogledati od početka do kraja uh -huh. jer ga smatram dovoljno i njegovu emisiju i tako dalje jer ga smatram dovoljno kvalitetnom osobom da ja izdvojim makar svoje slušno vrijeme na njega Tako je. makar ja prao podove usisavao nema veze ovo ti je usput da, Šta? to mi je usput isto kao što ću recimo i kad na drugim do, se ugoste neki ozbiljni sugovornici recimo meni je više sam naučio tipa o kulinarstvu kada su na ovom inkubatoru gostovali Uh, skoko i Mijandrušić koji su pričali uh -huh. ono, o, o kuhanju, o namirnicama, ribolovu, la la, la. Uh, nego da sam gledao ne znam 3-2-1 kuhaj sa ljudima ono, koje Kužiš? To, to me jednostavno ne zanima, a ovo znam da mogu u bilo kojem trenutku doći upravo zato jer re... nije formalan pristup nije, nije, nije formalno. Premda bojim se da će i podcastevi u nekom trenutku postati formalniji. Uh, formalni. Diferenciraju i se, znaš, i po tehničkoj kvaliteti i svemu ostalo. Jednostavno, to je priroda takva, jer lako je tebi kad si u početku biti ono hip, novi, i sad mi tu pričamo svašta, psujemo, briga nas, ono, pijemo. Znam da smo kad smo nekoć radili ovaj jedan podcast libo s posla, mislim, to, to, je, to, je, to, je, to je, bilo dosta kaotično, ovako moram priznati pa smo se onda kasnije onako ušemili, ustabilili, ali opet nekome je recimo to bilo super slušati, jer ono imao ima si osjećaj kao da si ono među nekom društvu, ne znam, petorice, šestorice likova koji imaju oko sebe, koji imaju među sobom pive i sad se oni tako zafrkavaju, ali pričaju kao ozbiljne stvari. No, sa vremenom skužiš da, gle, ako počneš, želiš dobiti malo ipak na težini, na nekoj ozbiljnosti, ti moraš započeti dovoditi goste koji nisu svi baš onako zainteresirani uvijek doći, ne znam, s tobom malte ne pričati kao da ste si, kao da ste ovce pasli skupa. I onda malo i postaje taj format malo formaliziraniji. Tako je. I tako da ono, ne gajem ja iluzije da, da, da će to biti, za sve vijeke vijekova onako... Ali nema veze, svaka publika će naći nešto svoje kuši i to je, to je meni okej. Okay. Men, meni je to isto, isto okej, okay. samo, samo, uh, samo da se ne, do, samo da ne dolazi do autocenzure u tim, uh, u tim formatima. To ne bi smjelo, smjelo dolaziti do autocenzure, jer uh, onda podcast zapravo Maltene se svrstava u red sa običnim talk showima koji samo eto traju je. nešto dulje nego prosječna, prosječna, emisija. A onda se pak postavlja pitanje, da li će ti gledatelji radi gledati sat vremena, nego recimo dva i pol sata toga što ne, ono, nego dva i pol sata podcasta. Pa makar ovaj je imao ne, ne znam neku, neformalni u strukturu. Ne znam, nisam, nisam u medijima, mislim, pa da, mi vrijeme, da, da čak i ne možemo predvidjeti da će vrijeme pokazati naprosto. Vrlo vjerojatno, vrlo ja. vjerojatno. Evo, i mi smo iscrpili svoje teme. Filipe, hvala ti što si bio gost podcasta Sextant. Nema na čemu i evo, želim puno želim ti ilija puno sreće u danjem radu i vjerujem da, da ćemo se družiti ponovno u Hoćemo. Podcastu. Hoćemo. Hvala i vama, cijeni gledatelji što ste nas trpjeli, Ne znam. Onih, pa, onih par koji, koji nisu zaspali nam um, <laughs> ja statistiku oh, uh, hvala vam i vidimo se u sljedećoj epizodi podcasta. Bang!